Pozdrav ljudi, Radin Ronin podcast, najnovija epizoda. Pre nego što krenemo, vam predstavim naše današnje goste, CreGAAtine, vrhunski proizvod. U opisu videa imate o čemu se tačno radi, ako se bavite sportom ili bilo kakvom fizičkom aktivnošću, treba vam to. A dobit ćete i 15% popusta ukoliko napišete Radin Ronin u promo kod. Miša Ronin Bačulov danas nije sa nama, odveo je naše drage borce Olija Rosa i Kukua Jurendala, a boga mi i Nikolu Todorovića iz Warriora u Bugarsku na jedan fenomenalan profesionalni kickbox turnir, ali Miša je ovde iznad mene kao dobri duh iz boce, uvek sa nama. Malo mi je otečeno oko, znam, primetio sam jutros u ogledalu, infekcija, šatra, nećemo ulaziti u to. Moji današnji gosti su, iz Zagreba nam dolazi novinar, publicista i jedan od tvoraca više nego poznatog podcasta Inkubator, Ratko Rale Martinović. Rale, hvala ti što si danas... Hvala tebe na pozivu, živio. Drugi gost, jedan od najboljih tatu majstora na Balkanu, moj drugar, vrhunski umetnik i veoma zanimljiv tip, Milan Četnik. Milane, hvala ti. Hvala tebi, Burazeru, na pozivu. Počastovan sam da sam u društvu vas dvojica. Hvala ti puno. Rale, da krenemo mi odmah sad prvo sa tobom. Došli ste na Exit. Ja sam bio sinoć prvo veče, atmosfera stvarno fenomenalna. Kažu da ima ljudi iz 100 različitih zemalja. Ima puno tvojih zemljaka, vidjet ćeš. Svi su srećni, radosni. Koji ti je ovo put da si na Exitu? I kako uopšte doživljavaš ovaj naš novosadski festival? Mislim da je peti sad, dobro si ne zatekao ovaj, ali peti, ja mislim da je, da. Da ovaj, iako kažeš, ako ima zemljaka naših, ja dođem tu da pobjegnem ovaj, malo. I super je što sam, evo, doslovno smo sad došli ovaj sa autoputa, pa je odlična stvar. Zadnji put sam bio na podcastu u nedjelju kod Joce i Niđe. Sa Ajsni Grutinom i evo, mislim da je gledatelji, ako su gledali, znaju vrlo dobro kako je bilo. Sad sam još nisam u programu, tamo sam normiran za razgovor. Ono je bilo baš živopisno, da. Trebalo je par dana dođu sebi. Dobro, pa sa Ajsni Grutinom vjerovatno mi ne može drugačije. Pa da, legenda. Joce i Niđe su ozbiljni igrači. Je, definitivno, da. Ne znam, doduše šta se dogodilo s njihovim podcastom, ali evo, kažem i njima. Njima sve najbolje, evo veselim se Exitu, mislim da će biti super, kao i svaki puta. Rale, šta se dešava u tvom životu, šta se dešava sa vašim podcastom, sa Inkubatorom, novio? Vidio sam da imate sad novi onaj serijal Misterium, gde se bavite uglavnom teorijama zavere, bio je Krešo Mišak prva dva puta. To isto moram da kažem, Rale, inače čovek koji me spojio sa Krešom Mišakom i Krešo Mišak je onda bio gost kod mene u podcastu, a kasnije kad vidio čime se bavim, me je pozvao u njegovu emisiju Na rubu znanosti, tako smo se družili u Zagrebu, on je dio čovjek. Kaži mi, šta radite u podcast Inkubatoru, šta ima novo kod vas? Stalno ste inovativni, to je cool. Pa da, Misterium zapravo je teorija zavere jedan kao koncept u Misteriumu, ali imate i mistike, samo ime govore, više idemo u smjer nekako onako, nešto što nije mainstream, što ide na alternativni nekakav nivo. Što se samog podcasta tiče, evo malo su godišnji odmori u hoteli Maha, pa sam pod punom parom, s obzirom da nisam još ošao na godišnji, odlazi tamo 21.7. Zanimljivo idem u Peru kod Bilanovića, pa će to isto biti interesantno. Kad ideš? 21.7. sada. Jer ja sam se čuo s njim, rekao mi je da dolazi u novembru u Srbiju i dolazi kod nas u podcastu. Odlično, da. Evo, pa kažem, kod njega idem, veselim se tome, a kažem, u međuvremenu jedan po jedan iz tima odlaze, pa su Petrak, pa Ivona, ovo što je već na godišnji, onda smo Sinke i ja pod punim opterećenja, ali meni je zapravo dosta dobro, jer ne vidim nešto pretjerano taj podcast kao sad nekakav posao, pa onda dođemo biti... Da, više kao razgovor s drugarima. Da, ćeš bolje, onda dođeš tamo, zajebavaš se, piješ na poslu, što već dobiješ otkaz ako to radiš, ko da se to... Pa da, pa ima i tamo je to problem, da. Pa onda, znaš, kućeš bolje, ovako fino ljeto. Kad si spomenuo već Aleksandra Bilanovića, šta misliš o njemu, kakav imaš kontakt sa njim, kako ti se čini cijela ta njegova životna priča i... Odličan, lik i djelo. Vrlo interesantno i čini mi se da ovo što radi u Peru ima dosta potencijala da dođe na jednu višu razinu. Kažu, nadam se da će jednog dana i nekakvu turističku agenciju, ne znam uopće da mu to cilj, možda mu to nije motivacija, ali ako je, volio bi da privlači veći broj ljudi, jer stvarno, kažem, ima čovjek šta za ponuditi, da tamo je, ono, živi u tim krajevima koji su, evo, kažem, s Ivanom sam to dosta istraživao da vidimo gdje ćemo ići tako. Samo južni Peru je nama će oduzeti, ne znam, 2-3 tjedna, nećemo nići za sjeverni dio, dakle, nevjerovatno bogata zemlja, više različitih dijelova, znači nekakav kontinentalni, pustinski, obalni, pa onda i planinski, dakle, samim time i hrana i kultura. Tavantinsuyu, odnosno carstvo Inka, ima daleku povijest, Konkvistadori su napravili svoj nekakav, nekom dobar, nekom loš obol, psihodelija naravno, baš se veselim, da, veselim se prilično, da. Moj drugi gost danas, po imenu Milan Četnik, Četnik mu je prezime, nije mu zanimanje. Ali kaži mi, da li bi mogao ovaj moj drug Milan Četnik da dođe u Hrvatsku s tim prezimenom, jer bi to bio neki problem? Sad ću to odmah reći, sjećam se HDZ, kandidat HDZ-a, sad nekako mjesto blizu Knina, ne sjećam se točno, zvao se Stevo Četnik. I onda je to bilo javno ovako zajebancija, da. Znači da nije nešto neobičajno, da. Nije neka velika fora. Milane, ja i Milan smo se upoznali na Wim Hof seminaru, prvom nikada organizovanom u Srbiji. To je organizovao moj dobar drugar Gaja, koji je bio kod Wim Hofa dugo uz pomoć našeg drugara Baneta. I ostali smo tada u kontaktu i nešto sam ja hteo da popravim jednu tetovažu i svi su mi preporučivali Milana kao opšte poznatog, kao jednog od najboljih umetnika te vrste i u našoj zemlji i šire u regionu. I ja se njemu javim i on kaže, brate, možeš dođeš naravno, ali prvo moraš da pogledaš jedan video koji ću ti poslati pa ćemo onda dalje pričati. Poslao mi jedan video s YouTube-a, kratak relativno dokumentarac, o najpoznatijem američkom nekom tatu artistu koji ide u Japan kod nekog najpoznatijeg da se tatovira. I čitava filozofija iza toga, čitava njihova priča, meni se to toliko dopalo i shvatio sam zapravo šta je njegova fora. Milane, šta je po tebi tattoo art? Šta je to što si hteo da mi pokažeš sa tom pričom o povezivanju između tattoo umetnika i klijenta? Pa, taj dokumentarac ja pre svega ne šaljem svakom. Znači, ako ja procenim da osoba može da razume tu filozofiju u tom dokumentarcu, onda ja pošaljem. Često ljudi ne razumeju takve stvari. I ja pokušavam da svom poslu dam dublji smisao, pošto svi mi pokušavamo nečemu u životu da damo smisao. Sad može da se kaže da je to društveno potpuno beskorisno tetovirati. Ali ja sam doživeo kroz seanse da se ljudi promene. Ljudi vrlo često se odlučuju na tetoviranje u nekim teškim životnim situacijama, smrt u porodici, razvod, raskid sa devojkom, nekim prelomnim periodima u životu. Naravno, ne, to nije nužno, ali vrlo često se to dešava. I ti osim što tetoviraš, ti si nekad i kao terapeut. Jasno, da. I onda sam ja u tom dokumentarcu, gde taj čuveni američki artist Jeff Gog odlazi kod jednog čuvenog japanskog mastera Shige Yellowblaze-a, odlazi po estetiku, po tetovažu, ništa on nije znao više o tome. Međutim, Japanci, onakvi kakvi su, oni imaju rituale u svemu i svemu daju određeni smisao, tako i tetoviranju. Kod njih je ta istorija jako sadržajna i vezana je za mnoge istorijske događaje. Oni tetoviraju, svaki simbol ima svoje značenje i tako dalje i tako dalje. I sad je to i u Japanu postalo, i od skoro je čak i legalno, do skoro nije bilo ni legalno. A i u Japanu je to postalo sad mainstream kao i svuda u svetu, ali svi znamo ono, nekada je to bilo vezano samo za te klanove, Yakuza i tako dalje. I ti nisi mogao tek tako da se tetoviraš. I ako bi se odlučio da se tetoviraš, ti u hijerarhiji tog društva bi dobijao simbole koje predstavljaju to gde se ti nalaziš u tom trenutku u životu i bla bla. I samo tetoviranje tih kao full body tetovaža ili tih velikih tetovaža, to je izuzetno bolno. I oni su, ta njihova filozofija, ta samurajska ili Ronin filozofija ili oni, nema kod njih kukanja, nema kao da se žališ na bol i to. To je nešto što... Ta bol zapravo te povezuje. Bol te uči po njima. Znači, u Japanu je sramota... Kao i u Wim Hofu, gde nas led zapravo uči. Bukvalno, svi ti mali dnevni stresovi, oni bi čak i po nauci trebali da proizvedu jači imunni sistem ili jači mentalni sklop ili tako dalje. E sad, to je jedna malo dublja filozofija oko tetoviranja. A postoji i ta estetska kategorija, gde je čisto, evo, na primjer, ti kad si došao. Ti si, na primjer, za mene bio asocijacija, na primjer, kad smo pričali o tvojoj tetovaži. Ono kako bi ja pristupio toj tetovaži, pošto sad razmišljam u tom kontekstu da radim što veće tetovaže, ali kad sam tebe video, prosto ti si mi čovek koji me asocira na Anthony Kiedisa, na tu estetiku. Razumeš šta hoću? Znaš da je to sledeća tetovaža, to sam hteo malo kasnije ti kažem, jer onda na desnoj ruci imam Rage Against Machine, a na levu ruku hoću onaj znak Red Hot Chili Peppersa. A nisam to ni znao. Ali eto, slučajno sam. Čekam samo da prođe leto i da dođem kod tebe da to... Znači, to je estetika koju ti treba da zadržiš, po meni, i tako sam te ja doživeo. Znači, a... Tako i sam sebe doživeo. Nije nužno da ja želim svakom da nametnem veliku tetovažu, nego prosto kako doživim tu osobu, ja gledam da uskladim estetiku tetovaže sa... Inače, sad vidite nekoliko radova Milana Četnika u kadrovima, to je samo par nekih tetovaža koje smo izdvojili njegovih, da vam ih pokažemo. A ono što je poenta tog dokumentarca bila je, što sam krenuo na početku da kažem, on je na kraju dobio tetovažu. To je ogromna tetovaža, uložena 110 sati tetoviranja. To je, koliko se sećam, preko celih... Cela leđa do kolena, da. To je izuzetno bolne seanse od 10-11 sati. On na kraju kaže i sam, prvo što je tetovaža na leđima. Nije sklon nudizmu, znači ne pokazuje tu tetovažu često ljudima. Jako mali broj ljudi ima priliku da je vidi. I ta tetovaža je, kroz ta njegova putovanja u Japan i te bolne seanse, za njega kao neka relikvija. On je pobedio sebe i posle tih seansi, čovek koji je imao 20 godina povređena leđa, bio je debeo, nije trenirao, samo je sedeo, jeo i tetovirao, se okrenuo trčanju maratona u 40. godini, treniranju, zdravoj ishrani. Znači, potpunu promenu je doživeo kroz tu seansu. Znači, da tetoviranje... Ali znaš šta mene tu sad zanima? Čoveče, znači, on dođe, koliko sam ja shvatio, kod njega, oni se šetaju šumom par dana, pričaju i tako dalje, onda ovaj legne na sto i ovaj mu tetovira nešto svoje. Ne tetovira mu... On je njemu zadao temu. Temu je zadao, ali on nije ni znao da kroz te šetnje parkom se Shige konsultuje s njim. On pokušava da shvati ko je on. I da bi... I da tu priču njegovu ispriča... Hanje masku, koja je veoma, na primer, čest motiv u japanskom tetoviranju. Da, ono što je tuž, ne znam što se... Da. Tako je. To je isto vrlo interesantna priča, ali da se vrati na ovo. Znači, ti trebaš kao neko ko se bavi i rezumijem, laborijem, da istetoviraš, recimo, 100 hanje maski u životu, ali da svaka bude posebna. A tu notu posebnosti će ti dati ta osoba. Znači, kako ti doživiš tu osobu. I taj proces se zove surrender. Znači, ti dolaziš kod tog umetnika, ti njemu si zadao temu, ali kako će on interpretirati tu tvoju temu, to je umetnička sloboda. Znači, ti moraš da se predaš. Ali predaja nije samo u estetskom smislu, nego i u bolu, i u dužini seanse, putovanju, tako dalje. Evo sad, kako je uopće sad, mislim, mogu ja, profesionalna informacija, pa ja isto postavljam pitanje, znaš kako to ide. Samo prvo ti kažem jednu stvar koju ne znaš. Mi smo se dogovorili, evo sa Milanom je došao i njegov glavni asistent Milan. Zapravo, dogovorili smo se, te malo iznenadimo, ideja je da te nakon emisije vežemo I da tetoviramo ovdje do Exita, da imamo već neke ideje šta da se ovdje uradimo. Može nešto majansko. Ne zvuči loše. Radit ćemo ti samo do kolena, tako da... Vidi, ja pristajem na svakakve lude ova ideja, ovo mi zvuče dosta dobro, da. A interesuje me šta si htio da kažeš? Da, koliko je, mislim, u Japanu, pošto sam bio tamo, pa sam i pričao s ljudima, tamo je tetovaža praktički, neću reći svetinja, ali ajmo reći, uzima se prilično ozbiljno u ovim našim krajevima, rekao bi da, pa sam htio pitati koliko je uopće omjer nekakvog postotka ljudi koji uzimaju tetovažu za ozbiljno, traže nekakvu smisla i slično, i ovih, rekao bi, većine koja je trivialna ovako, kopira nešto tuđe ili... Rekao bih da je kao, mogu da uporedim to sa ostalim granama umetnosti, sa muzikom, sa recimo oblačenjem, sa recimo, svi hoće moderno i svi hoće ono što je aktuelno, ali zato što ljudima, moje mišljenje, jer ja vidim kroz svoj studio, zato što ljudima nije prezentovano ovo što sam ja sad rekao. Tatu umetnici se ne trude da čoveku približe ovo što sam ja sad ispričao. Znaš, da ti približe kulturu, da ti približe istoriju, da ti približe značenje nekog motiva. Pa bi možda neko od njih i našao sebe u svemu tome. Ali ovako ti dođeš u tatu studio, svako hoće da uzme pare, on kaže hoću lava, važi druže, oštampa lava sa Google-a, bum, ćao. I, znaš, i onda obrazovanje je jako veliki problem, znaš, ljudi su neobrazovani. Ljudi slušaju, na primjer, danas ovu muziku koju slušaju jer su neobrazovani. To je kulturološki fenomen, muzika. Ne čitaju knjige, ne znaju ništa, ni o čemu. I onda ljudima su suženi vidici, bukvalno. Bez obzira na Google, bez obzira na raznovrsnost ponuda, oni prosto, ako vide na popularnom pevaču ili fudbaleru, to je to za njih, znaš. Nema šta onda razmišlja. Inače, Milana možete naći na Instagramu Milan Četnik, THC, što je dosta zanimljivo jer on, kao što sam rekao, nije Četnik zanimanje, nego prezime, a drugo i THC, pošto se to dobro poznajemo, gdje o tome možemo da razgovaramo, THC nije nešto njemu preterano zanimljiv. U mladosti je bio, da, ali... Šta? U mladosti mi je bio, ali... U mladosti mu je bio, sad ga nešto paranoiše, tako da ga ne koristi, ali profil se zove Četnik THC zato što se studio zove Tattoo Hardcore. Da, da. Samo hardcore. Bilo je samo nekim sinonimima zbunjujući. Neka, to je dobro, dobro. Mora malo se uključi mozak. Dobro, dobro je to. Dobro, čovjek je majstor i hiperrealizma, koliko sam vidio ovoga. Kad došao neko da je htio sam sebe staviti na sebe? Da, imao sam. E, to mi je jebena ideja, evo recimo. To bi nešto, kad bi mi neko iz zajebancije stavio to, ja bi pristao da to, sam na sebe staviti sebe. Koja bi to dobro fora bila? Ne. To je toliki trash da nadilazi sam trash ovaj. Da, to bi bilo... U funky smislu to je cool. A u ego tripu to je, znaš, u funky smislu kao da staviš sebe iz zezanja, to je meni super. A da staviš sebe kao glorifikaciju, to mi je užasno. Mislim, vidio si, ja mislim da je neki neverovatan podatak koliko ljudi u Americi istetoviralo Joe Rogan. Da. Ali dobro, Joe Rogan je brat Bog. On je promenio toku života. Vjerovatno, šta ti kažeš, Ratko, koliko je Joe Rogan uticao i na vas u Podcast Inkubatoru, ja priznajem na mene, ogromno, on je nekako, to je najbolje rekao ovaj Russell Brand, kad su ga pitali o Joe Roganu, on je rekao, u svetu podcasta, Joe Rogan je sunce, a mi se svi, kaže, vrtimo oko njega. Da, istina. Pa jeste. Znaš, nekako, on je zapravo tu formu koja je postojala i pre njega, on ju je doveo do neviđenih visina zapravo. A ja sam ti u biti saznao za njega iz nekog, mislim, sasvim logičnog smjera, ali nisam ni znao da vodi podcast tada. DMT, duhovna molekula, dokumentarac, ne znam sa koja je to godina, okvirno 2012-2013. I tamo sam ga vidio prvi puta i onda sam skužio da ima, kad sam ga išao googlat u biti na YouTube-u, vidio sam da ima podcast i onda sam tako počeo gledati podcast. I to gledao sam naravno ove podcaste sa Graham Hancockom, Alex Johnson i taj Giro. Tek sam kasnije shvatio da on dovodi druge goste. Ali ga uopće nisam doznao za njega iz smjera podcasta, nego iz smjera psihodelije. I ona je samo nadovezala. Pa i ja mislim da sam tim putem saznao za njega. To je zanimljivo, mislim da je dosta ljudi, ja sam preveo taj dokumentarac Kad je tek izašao, skinio sam ga i onda sam ga ilegalno preveo, zakeljio sam ga na YouTube, DMT, spiritualna molekula, ne znam kako sam ga nazvao, i onda su masa ljudi čitala taj prijevod, pa je isto došlo do toga. Znaš zašto mislim da je on ta tema je bila prilično tabu, mislim još uvijek je, ali sad se dosta više priča o tome. Ali on je nekako već bio medijski dosta poznat i kroz to UFC komentarisan. I Fear Factor. I Fear Factor je imao, znači... Imao je ono Joe Rogan questions everything. Da, i onda kad takav lik počne priča o tome, onda to kao bum eksplodira. Jer svi žele da znaju nešto o tome, ali to je bilo više na nivou ako hoćeš da čitaš neke knjige specifično vezane za to. A ovo je baš bilo kao mainstream, a čovjek priča o stvarima koje sve nas interesuju, razumiješ? Da, sjećam se kad je, mislim, gledao sam UFC od negdje 2007. Kad je, gledao sam i one stare kazete tamo iz 90-ih, ali ozbiljno tek kad je CroCup došao u UFC i onda u biti znao sam da je Rogan tu, ali tek kad sam DMT duhovan molekul nekoga sam ga uzeo za ozbiljno. Dotad sam znao da je to neki lik koji komentira i bude na samim eventima, ali mi nije bio nekakav pretjeran fokus, a sad je... Čovjek koji ima veću gledanost od CNN-a, recimo, zapisno. Pokušali su da ga ugase, ali... Da, ne da im nije uspjelo, nego naprotiv, mislim da su proizveli samo kontraefekat i postoje još popularniji u određenim grupama publike koju on nije kačio do tada. Da, da, definitivno. Znači u njegovom stavu rale što se tiče korone i tih njegovih, on je tu bio dosta protiv mainstreama, zastrašivanja naroda i trudio se nekako da prodre u suštinu problema, odnosno možda čak i da razotkrije šta se krije iza te pandemije, ako je uopšte bila pandemija ili je bila samo ko zna kakva igra. Da, to je sad kompleksno pitanje, ali probat ću nekako jednostavno odgovoriti. Mislim, pa čovjek je radio, to će čisto gledam onako, pa ću onda reći svoje mišljenje, ali okvirno. Zar nije sramota u današnjem društvu da ne može neko, pa u nekakvom liberalnom društvu, kakvim se Amerika sam u sebe naziva, da ne može iznositi svoje mišljenjima kako ono bilo kontra nekakvog mainstreama. Mislim, čovjek je u krajnjem slučaju dovodio jednu i drugu stranu, samo što su se kačili isključivo na ovu stranu koja je bila kontranarativa. Ova druga strana je bila onako zastupljena pa se to uzimalo zdravo za gotovo što je on zvao i nekakav sam mainstream. Njegov, mislim, koliko sam ga shvatio, a gledam ga i gledam sam baš u zadnju epizodu s kim je bio, baš je pričao opet o tome, cijelu tu priču i svoje pozicije pričao o tome i čini mi se da zauzeo dobru stranu po mom nekakvom osobnom sudu. Mi smo isto u podcastu nastojali zauzeti što više tu stranu, u Hrvatskoj je bilo onako dosta jednostrana cijela priča i onda ljudi kažu možda smo mi namjerno zauzeli tu stranu zbog nekakvog populizma, ali zapravo ti možeš imati samo probleme ako kreneš oštro protiv narativa jer su svi mediji bili na jednoj strani. Mi smo praktički postali sa brojem pregleda nekakav mainstream, iako to zapravo nismo, slična neka sudbina kao i Rogan. I onda smo samim time kad su iznosili mišljenje koje je kontra toga, možeš imati probleme samo, naravno, iz raznih smjerova će ti raditi pritisak, počete shvaćati neozbiljno i slično, ali nema veze šta, na kraju dana, kako je dosta brzo taj cijeli narativ koji je trajao je splasnuo i sad evo, Rogan ispadne da je bio cijelo vrijeme u pravu zapravo. Milan s druge strane ima jednu ličnu priču i tragediju koja mu se desila vezano za koronu. Milan, ako ne želiš da pričaš o tome, idemo odmah na sljedeću temu. Ako želiš, volio bi da ispričaš ti tvoju stranu. Pa vidi, u toku cele pandemije moje mišljenje se menjalo nekoliko puta. Prvo sam pomislio da je to jedna potpuna glupost. Ja sam bio tada u Nemačkoj i bukvalno smo zadnjim avionom pobegli za Srbiju, zato što je krenuo lockdown. I mislio sam da je to opet neka napumpana priča, jer su se pominjali neki virusi i ranije. I kad se sve otvorilo, kad je prekinut taj lockdown, krenuli su da se otvaraju kafići s plavovima od tamo. Moj zet od 38 godina je bio vlasnik jednog splava. On je dobio koronu i umro je od korone. Odmah neposredno poslije toga moj otac dobio koronu, umro je od korone. Onda tatin najbolji drug koji je bio kao moj drugi otac je odmah poslije toga umro od korone. Njegov rođeni brat je umro od korone. Ja sam svog oca odneo na rukama u bolnicu i znam da to nije bilo nešto fake. Vidio sam. čoveka koji se nikad u životu ni za šta nije požalio kako ga je korona odnela. On jeste imao propratnih hroničnih bolesti, tipa povišen pritisak i to, ali to je čovek koji nije bio... Znaš, ono, pre toga su ono zidali kuću, on i mama. Na vikendici su tamo, on mešali malter, ono. Bukvalno nekoliko dana pre toga. I odjednom pao je u krevet i za 6 dana pap na respirator, ćao. Na konac je isto u podcastu, ajmo reći, sad neću otkrivat koga, ali isto u ekipi su događale takve stvari, pa ono, apsolutno razumijem, cijeli... Ali on je nakon toga... Ja sam se vakcinisao zbog toga i onda sam se posle toga razočarao u vakcinu, jer su posle toga opet umirali ljudi, moji bliski, koji su bili vakcinisani, i to 3 puta. I onda mi ništa nije bilo jasno. Jer baš sam imao potresan period i toliko sam želeo i ubeđivo ljude, kao ljudi vakcinišite se, vidite da ljudi umiru, znaš. Međutim, na kraju ni sam ne verujem u vakcinu. Eto. A evo sad vidimo da je čak recimo i taj, da je to zapravo unosan biznis u nekim određenim grupacijama. Vidiš da su oni eksperimentisali sa tim hemijskim oružjima na sve strane, da je sin Joe Bidena bio upleten u te neke silne fabrike, jel' tako, hemijskih otrova, ne znam... Oni su upleteni, sve živo i neživo. Da, oni su svuda upleteni. Da. Znaš, mislim, jebote, pa dokle ćemo da ga... Znaš, dokle to može da ide, znaš, da te neko baš toliko zajebava, da ti mislim, evo sad, ja stvarno ne mislim, čak to su sad i rekli, da ti to nije desilo, da je to sad od slepog niša nekog mutirao. Mislim, virusi su se pojavljivali u istoriji uvek. Znači, nije ništa novo da se pojavi pandemija. Znači, mi znamo iz istorije da su mnogo gore pandemije vladale svetom. E sad, da li je ovo veštačko ili nije, ja to se ne razumem, ne mogu ništa da pričam o tome, ali... Da, teško je to sad reći, mislim, to su priča rekla, kazala, znaš. Mi smo u podcastu, ja sam namjerao, ajmo reći ja i Petrak smo eskivirali to, nekakve teorije zavjere, više smo zvali znanstvenike koji su pričali kontra, recimo, tih nekakvih narušavanja osnovnih ljudskih sloboda, mislim da nekako u tom smjeru sam uvijek išao, naravno da... Naravno da ne možeš ići protiv nečega što je evidentno da se događa, ali možeš ići s neke druge strane malo olabaviti. Rekao bih da je naš stožer zapravo dosta liberalan, se pokazuje na kraju s obzirom kakvi su stožeri bili u Austriji, recimo. Gotovo na granici. A Australiji da ne pričamo. Da, i onda rekao bih da je dosta tu utjecao i nekakav medijski pritisak. Medijski pritisak je bio s jedne strane na njih da se nešto radi onako kontra ljudskih sloboda. Mi smo pokušavali se truditi da ide u smjeru ljudskih sloboda. Mislim da je to i Rogan napravio puno toga, vezano baš za to. Kažem, a s druge strane, moje mišljenje je da ko se hoće cijepiti, da pače, nemam apsolutno ništa prije toga. Ja ne bi nikad nikog ni uvjeravao da se cijepi ili ne cijepi. Ja sam imao tu ličnu frustraciju. Naravno, ma ne, pa apsolutno da. Meni je legitimno da neko drugi i uvjerava i da se cijepi. I da cijepi čak i nekog drugog svog člana obitelja koji je maloljetan. Ali kažem, ja idem čisto u tom smjeru da je prisila bez nekakve nužne obaveze sa druge strane, tipa ako se nešto nekome desi od cijepiva, dakle, može se to desiti, ako država ne snosi odgovornost, to je po meni fašizam čisti. Znači, a kad država ne uzima svoj dio obaveze u nekakvoj prisilnoj ugovornoj obavezi, po meni je to problem, društveni problem, i mislim da društvo ide u krivom smjeru ako se takve stvari dopuštaju. Srećom pa se takve stvari nisu dogodile u Hrvatskoj, ali neke druge jesu. I drugo, sad vidimo koliko su korporacije i političari zapravo bili upleteni u kupovinu tih vakcina. To su ogromne sume, znaš, sad ono kažu kao, ali cijepivo je, znaš, kao besplatno. Kako je besplatno? To neko mora da plati. Mora plati narod, broj 1. Broj 2, kupovali su ogromne količine. Austrija, ne znam, država koja ima 7 miliona stanovnika, 8 maksimalno, je kupila 42 miliona doza, razumeš, ono koje će im propasti, naravno, jer 13% stanovnika se nije niti jednom vakcinisao. Kod nas se događalo, znači da je osoba, neću ga imenovati, jer ono, naljute se pa tuže, znaš kako to ide, ali... Jasno, autorsko. Državljanin je među ostalo ne samo hrvatski, nego i njemački, i onda je dobivao prostore na nacionalnoj televiziji, odnosno HRT-u, je propagirao nekakve prilično restriktivne mjere da bi se onda kasnije otvorio čovjek firmu i počeo prodavati testove za... I obogatio se, znači sad vidimo, sad možemo otvoriti ovaj registar firme, on se prilično obogatio u godinu dana, gdje je on na početku korone prilično zagovarao da se apsolutno sve treba testirati i onda na kraju frapantni sukob interesa, k tomu još dobio besplatan oglasni prostor, samo zato što je nekakav znanstvenik koji k tome još nije epidemiolog, nego to se u zadnje vrijeme znanstvenikom smatra bilo koga, znači onda možeš biti veterinar, ako si doktor i imaš znanstveni rad, ti si automatski znanstvenik i onda objavljuješ apsolutno sve što poželiš. Mi se kaže korona je onako opasna bolest, ali recimo ove majmunske boginje mi se ne čine baš pretjerano opasnima. Ovo sad što nešto pričam. Da, pa se i s njima pokušalo ići preko koljena, znaš. Ali vidim da to nije prošla ta priča. Ja mi izgleda da čak i ove, hvala Bogu, ove nove varijante korone, razumeš, su očigledno daleko bezopasnije i verovatno su čak i ispod opasnosti običnog sezonskog gripa, koliko su se meni sad čini po tim brojevima. Da, taj Omikron neki... Pa, Omikron 1, pa Omikron 5, 5, 6, ne znam nešto. Ale, mnogo se baviš teorijama zavere, znaš puno o tome. Moje pitanje je, koje po tebi teorije sasvim sigurno ne piju vodu? Znači, iskrcavanje na mesec, ubistvo Kennedyja, piramide, u koju od tih priča si siguran da je laž? Pa vidi, nisam ravnozemljaš za početak, a onda mislim da je to ultimativna teorija zavjere. Meni bi bilo drago da je zemlja ravna jer bi to bilo kakav bi to bio ovo... A slonovi ispod. Što si rekao THC, znači totalni ne znam, šok na šokovima, znači, da kad se iznenadiš, jel? Da, ne znam, recimo tam, pa ima ono, samo moram malo razmisliti, ali dosta tih teorija ne piju vodu, ali ono recimo, kad smo spomenuli, ali sad to je loše za Google, odnosno za YouTube, ove robote, neću spominjati previše, već spominjali koronu, pa da ne ide malo, da su nekakva mreža telekomunikacijska da je utjecala na... 5G? Da, evo sad si ti rekao. Uglavnom, kao ne smiješ reći 5G i korona, dobro, nije na engleskom pa neće ne skužiti, ali ajmo reći da ta teorija zavjera mi imamo u startu nije pila vodu jer sam znao da ono tipa u Južnoj Koreji se 2 godine ranije već aktivirala mreža i nije bilo nikakvih sad ono, nije bilo epidemije pa mi to automatski nije mi pilo vodu, ali takve neke stvari, najčešće su to teorije koje su nekako onako trenutnog stanja i onda ljudi ishitreno izbacuju nešto da bi opravdali nekako svoje paranoje, recimo to. A ovo je neke... A chemtrailovi? Chemtrailovi, pa to je zanimljiva priča, to je vrlo... Pošto sam ja odrastao pored vojnog aerodroma i ja to gledam ceo život, sad ljudi su odjednom ono kao u čudu oko chemtrailova, pa sad me ne interesuje, stvarno ne znam ništa o tom. A chemtrailovi su opet nekakva druga priča, to sam često ovdje objašnjavao u podcastu. To ti je ono nekakav moment kojeg možeš istražiti bez frke. Ja sam čak bio, kad sam bio u jednoj emisiji sa Znanstvenim institutom u Zagrebu i Ruđer Bošković, jedan poznanik je imao tada žirohopter i ja sam rekao njemu ajmo naći teoretičara zavjere koji je za chemtrailove, uzet ću tebe koji si glasnogovornik Ruđera, neslužbeni, ućemo u žirohopter, on će nam reći gdje su chemtrailovi, mi ćemo uzeti 4 uzorka i 4 različite države, otićemo s kamerama u Ruđer Bošković i testirati. I onda se to nešto izjalovilo, ali to je nekakva teorija zavjere u koju mi je glupo vjerovati ili ne vjerovati jer nije nekakva nedokaziva stvar kao, ne znam, religija, ne znam što. Znači, to je nekakva stvar koja je vrlo jednostavno zapravo dokazati i onda mi je, meni je zapravo žao što se takva neka stvar ne dokazuje. I onda recimo, što sam rekao, ravna zemlja, isto ima dosta tih vrlo jednostavnih eksperimenata koje se mogu pred kamerama odraditi, neki se jesu odradili i da vidimo zašto, ne znam, zašto se neki gradovi vide iz prilično velike udaljenosti, a ne bi se trebali vidjeti po nekakvoj klasičnoj teoriji koji je razlog tome, možda su neko uzvislije, ne znam sad. Znaš što, meni nijedan ravnozemljaš nema odgovor. Kako kad je pomračenje mjeseca, kako vidimo senku kugle, kako ne vidimo senku neke ploče. Da, ne znam. Razumiš? Imaju sigurno za to odgovor, ne sumnjaj. Pa dobro, verujem. Za sve imaju odgovor, da. Ali niko mi nije odgovorio kako. Kako vidimo, znaš? Nisu pročitali Erika Dubaja, da. Ali da, kažem, u biti dosta tih teorija zavjere se može lagano provjeriti. Mi je onako nekakav jedini problem s njima što se ne provjeravaju, znači nekako velo tajna. Ono, opet puno lakše mi je reći neke teorije zavjere koje vjerujem. Tipa, recimo, David Icke reptili. realno, dok nekom ne skidem kožu, mislim, ima on tu I tehnološke argumentaciju zašto se oni ne mogu, kako oni šiftaju taj oblik I slično, ali suma sumarum, ti bi, ako bi zarezao pravog reptila Pindara, to je kraljevski reptil, ako bi mu zarezao kožu, vjerovatno bi vidio reptila ispod toga. Ne kažem da bi nekom trebalo na pamet, da je nekom trebalo pas na pamet da ide zarezivati članove kraljevske obitelji, ali kontam da bi to bila dobra debunk teorija ili dokaz krajnje. Jasno, jasno. Imate u Hrvatskoj tu grupu podcast Inkubator Reptili, dosta su oni duhoviti momci. Ma odlično, svaka čast. I oni su... Čekaj, to nema veze s vama? Nema. Mislim, ima veze s nama, to da... Da, gledao sam, gledao sam. Nekako organizovali u tu grupu, ima sad njih već dosta. Zašto se uopšte oni zovu Reptili? To nisam skontao, ili imaš... Pa zato što upravlja, pa mislim to David Icke, upravljaju zakulisno sa Sinkeom, sa nekako svojim što se događa, jel? Pozdrav inače za tvoje kolege Sinketa I Marka Petraka, naše takođe drage drugare, koje očekujemo isto uskoro u Radin Ronin podcastu. Imaš sreću da imaš tako dobre prijatelji I saradnike s kojima se super slažeš. E to je bio dr. Semir Osmanagić, njemu sam postavio to pitanje I rekao, Semire, čekaj sam da su se iskrcali Amerikanci 69. na mesec ili nisu, on je odgovorio nisu. Šta kažete vas dvojica? Pa vi znaš kako imate dva nivoa teorije, neki kažu da nisu nikada, neki kažu da se prvi puta nisu, a onda neki drugi puta jesu, sad je to... Vrlo, meni to dosta, onaj prvi barem, ovo ostalo nisam baš nešto proučavao, prvi mi dosta sumnjivo izgleda. Kako se s tom tehnologijom tadašnjom? Vrlo sumnjivo mi to je, da. Dođeš, pa se katapultiraš nazad, pa... To je neka teorija u kojoj mi nije neki problem vjerovati, jer ima tako dosta tih barem letimičnih dokaza koje upućuju. Mislim da oni banalni dokazi da nisu sletjeli, se mogu odbaciti jer nisu baš tolike budale da tako kiksaju, ali neke druge stvari su prilično teško objašnjive. A sad kažem, to je već, mogu tu 5 minuta lamentirati po usaju minusima, ali mislim da za prvi mi je jako sumnjivo. Moguće da jesu, ali ono mi to... Meni je najsumnjivije bilo kad sam gledao neki dokumentarac u tom nekom strašnom zračenju. Sad ne znam, pošto... Van Alenu pojasno je, da. Da, zašto kao mesec nema atmosferu, ništa ih ne štiti, da... Da li bi oni uspeli da prežive na takvom zraku? Nisam siguran. Tako je, ne razumem se, pa ne mogu sada, ali to mi je zvučalo onako... Koja je tvoja omiljena teorija zavere? Omiljena teorija zavere? Pa vidi, ja... Rekao sam ti baš malo pre nego što će Rale doći. Znači, Krešimira Miška kod Raleta, kad je izdao transhumanizam. Vidi, druže, ako nisam pogledao 10 puta, nisam nijedno. Znači, način na koji on to priča, to sam ti malo pre rekao. Kad neko tako ima tu romantičnu notu u priči, bez obzira da li ja u to verujem ili ne verujem, meni je tako interesantno da o tome slušam. I sad, ne slažem se I ne znam, mnogo toga ne znam, pa ne mogu o tome da pričam. Ja nisam pročitao knjiga u životu koliko su njih dvojica napisali, razumeš? Tako da... Da, pa bukvalno je tako. Ali volim tako da slušam, ne znam, o transhumanizmu, sad ne znam da li to spada u teoriju zavere? Pa spada, da. Spada, to obožavam da slušam I ne znam. Pa recimo da mi je to omiljeno sad, sad sam u konkretno. Evo sad, pošto sad ćeš dobiti još jednu knjigu da pročitaš I ti, Rale, ovo je moj poslednji roman koji se zove O vuku I čoveku, izdala ga izdavačka kuća Prometej. Možete ga naručiti I kod mene preko Instagrama, pa ću vam poslati to potpisano sa posvetom, a možete naručiti naravno I direktno kod izdavačke kuće Prometej ili kod tih svih, ne znam, sad imate platforme neke za knjiga.com, vamo tamo, a ja ću ovaj moj roman pokloniti jedan Raletu, jedan ću pokloniti Milanu, a I dok to budem potpisivao, postavit ću im naravno još jedno podpitanje, prebacimo malo na sport. Samo sekunda, znaš onu fobiju kad ideš negdje na put pa misliš da si nešto zaboravio. Ja sam sad zaboravio I sjetio da sam zaboravio knjige. Nema veze, Ne, što najjače tio sam I ponijeti jer su mi ljudi slali, kad sam stavio da idem u Novi Sad, slali su mi da ponesem knjige da im prodam. I tio sam ponijet knjige, ovaj vama dvojica zaboravio sam, ali nema veze. Ma nema veze. Više sreće drugi puta. A moramo doći u Hrvatsku. Da, više sreće drugi puta je. Doći znači najkasnije. Vidite šta piše na moje majici. Da, da. Gospoda gostuju u Zagrebu 15. septembra, tako da na taj koncert dolazim s nogom ili sa štitom ili bez štita ili na njemu i onda ću Rale da ti se javim i ti kažem Rašo, pa ne, knjiga. To, ne, knjiga te čeka, knjiga te čeka. A do tada imam knjigu Smrt, transhumanizmu, sloboda narodu od Kreše Mišaka, da se s njom zabavljam. Kreša mi je to potpisao i uživao sam u toj knjizi zaista, mada nije lako štivo. Vrlo je to opsežno i po materiji, a i po strukturi svega to. Da pređemo na neku drugu temu, kao što je, na primjer, sport. Rale, ti si neko ko prati itekako sport. Pa da, više manje. Od UFC-a do futbala, vidim stalno da navijaš za Liverpool ili tako? Ne, za Leeds, za Leeds. Za Leeds, da. Čekaj, to je iz jednog od onih filmova? Da, ma nije, znaš kako ti to, tamo, pa igrali su mi kod dijete kad sam bio, ono, igrali su najatraktivniji nogometa i bili su ovako najživopisniji igrači, igrali za Leeds, pa ono, tipa, stvarno, ne znam, od Alana Smitha Viduke pa do Cantone, ne znam, Lee Boyera, cijela ovako, Rio Ferdinand, ne znam, bila je to zanimljiva ekipa i Vinnie Jones. Vrlo onako štemerski moment su imali, a igrali su jako atraktivan nogomet i onda ti je to nekakva poveznica kad ti neki ikonski igrači igraju, a još tome igraju napadački, onda ti je to super. A mislim da dosta ljudi je navijalo za Leeds, pa dobro, Leeds je ispao do duše u drugu ligu, pa kasnije u treću, 2004. Vratio se tek prije, evo, sad je treća godina u prvu ligu, znači da onda je sasvim logično da su ljudi zaboravili jer nisu bili skoro 20 godina u prvoj ligi. Pa se nekako to... Pogotovo u ovo današnje vreme, ovo instant vreme, znaš, kad prođe neko vreme više ništa nije aktualno, znaš, nekad su postojali klasici, razumeš, to je trajalo nešto. Da, pa ono, najveći rival Leedsa je Manchester United, recimo, a sad kad igraju Leeds i Manchester, to je napucavanje najčešće, a oni su ono najveći rivali, recimo, što je zanimljivo ovako moment neki, ali to je, kažem, taj nekakav romantičan nogomet, da. Koji su tri podcasta na koja si najponosniji, odnosno koji misliš da su onako tri podcasta koja ti možda, ako te neko pita sad, poznate neko, kaže Rale, snimio sam toliko i toliko podcasta, preporuči mi tri tvoja podcasta, hoću tri podcasta da pogledam, koja su po tebi najzanimljivija, najbolja? Pa evo ovaj Jožo Bilinović, sad što je nedavno bio Romano Bilinović, njega bi preporučio sigurno. Ako ljude zanima, ako se žele smijati 2 sata, totalno, mislim, najluđi. Evo, bio je prije 2 tjedna, ima skoro pola milijuna pregleda. To je baš onako, to ti je bivši nogometaš koji je poznat po kocki, kladionici i alkoholu i ne znam, prilično ovako. Znači kao naš Đani Ćurčić. E pa da, stalno ga uspoređuju s njime, da. Da, nisam to gledao. Nisam ni ja. Pa je ono, pun je anegdota, znači, pun je anegdota. Mislim da se to stvarno puno ljudi pogledalo u kratkom vremenu i to neki su 5 puta gledali, kao što si ti samo prije rekao. S Mišakom sigurno, sad ne znam koji za duše s Mišakom. Meni je bio super s Mišakom prvi kad je put gostovao, jer nismo togo pričali o ovim mistici, više smo pričali, ne znam, o stripovima, o glazbi i to, znaš, pa je bilo onako neočekivano gostovanje, jer su svi mislili da će biti u nekakvom drugom smjeru. I sad ne znam koga, pa... Dobro, ja volim te sulude podcaste, što je luđe. Jajan i Ciga? Vuco, recimo, isto kad je bio prvi puta. Vuco? Siniša, Vuco. To ti je, pa, u najkraćem, hrvatski pjevač koji pjeva folk. Folk, turbo folk, ne znam. Da, i to 90-ih, kad je to bilo zabranjeno, on je to pjevao na najjače i svi su ga obožavali, znači, bez obzira, znači, lik je toliko iznad svega, doslovno. Nisam gledao to, moram. Da, ali to je lik koji može doći bilo gdje i vrijeđati publiku, bilo gdje na Balkanu, vrijeđati publiku po nacionalnoj osnovi da ga obožavaju, zato što znaju svi da vrijeđa najviše samog sebe, pa onda sve ostale. Pa to je onako malo, bukvalno ono što smo rekli, ti se doviraš samog sebe. Pa vidi, da. Prevazit ćeš jednu određenu... Da. Vuco ti, znači, imati... Siniša Vuco pjeva folk, pjesme, a živo blato je on najjači nekakav, ne znam kako bi to, heavy metal band u Hrvatskoj. Znači on ima, tamo se zove Vasilije Mitu, to mu je kao. Vasilije Mitu i kako se zove Koljač, mu je treći alter ego, onda se on šalta. Kako cuga, šalta se i sve je luđi, znači vrijeđa. Kažem, morali bi ga baš vidjeti, pokazat ću vam kasnije jer je specifičan lik, a u Hrvatskoj je ono ekstremno popularan jer onako ne znam, mislim da ga u Hrvatskoj apsolutno svako zna od djeteta do babe iz nekog sela. Imamo ovdje u Novom Sadu band mog dobrog druga Nikole, band se zove Hypnotized i oni su pozivali, pazi Nikole, ono šmeker, razumeš, radi, ozbiljan biznismen i tako dalje, a peva u bandu Hypnotized, a oni su ti pozivali, ono pevaju hardcore, ali narodnjačke pesme. Znači, neću, dijalote, uzate, dijate. A Nikola dođe obuče, znaš, onako perfektno delo, bela košulja, ona njegova kosica ko, znaš, ono, Brad Pitt iz Meet Joe Black, ceo fazon, Zdravko Čolić, tip. Da, da. I onda Johnny krene to, razumeš, i stvarno... To me baš zanima, to je nešto na tragu Brkova, sad su oni taj punkerski moment, da. A Vuco je baš ono, Vuco je prilično žanrovski određen, on kad pjeva folk, kad pjeva ovo, znači, to je... Nikola mi je pričao, znaš, oni su njih zvali u Guču na festivalu. I onda su se oni pojavili u Guči, imaju tamo, znaš, spisaj pesama, razumeš, nemam pojma. U Guči, u Gučiju. Neću dijamante, ne znam, sve te pesme, Zorica, Brunslik, ovo ono, onda su oni saši na binu, razumeš, 100.000 ljudi, i onda je bilo, kako su ljudi reagovali? Ja ga pitam, ljudi su reagovali super, ali mi je Nikola rekao, kaže, nisu nas više zvali. Razumeš, bilo im je to malo, ono, prečudno. A sinoć, znaš šta, sinoć, evo, bila je prva noć Exita, sad neki će mi se možda smijati, ja sam ipak ono stariji gospodin rocker. Meni je sinoć najjača bila na Exitu mini Mercedes. Znači kako je devojka imala energiju i uopšte ta mlada publika, ti klinci koji su bili na njenom stage-u, to su onako neki urbani, naš reperi, znaš ono, to su klinci koji slušaju ono proti BG, ne znam, Beogradski sindikat, mnogo je bila dobra, mnogo sam se dobro osjećao, razumeš tamo, znaš ono tamo, pa niti. Teško da neko ko sluša Beogradski sindikat ide na mime Mercedes. Da, to sam baš da ti reći, ajde. Ja sam sve šterkirao, ali meni bilo super, nije sad poenta, znaš, ono, striktno nešto odbaciti u startu, što kao nije tvoj fazon, treba, brate, otići i videti i osetiti i... Na kraju krajeva to je sve zezanje, kao i ovo naše što sedimo sad ovde, to je entertainment, razumeš, pa nismo mi sad... Pa vidi, dobro, ali ono, žanrovski je meni generalno loše biti određen u glazbi, jer svakog žanra ima nešto dobro, ja sjećam prije 3-4 Exita smo ošli, ono, naoružali smo se za dance arenu, ali smo ošli na Cockney Rejects, onaj pit i tamo sam se iskakao, ja ne znam, doslovno mi bilo prašine do grla, Ne znam ko je to. To ti je... Da, od West Hama, navijački punk band u West Hama. Znači, onako, recimo, bio sam na, sad se ne mogu sjetiti, moram bi se razmisliti, išto sam bio išao na dead metal. Odem na dead metal, pa onda malo odem na Goa Trance, onako hodam, cirkuliram jer pogledam koji su izvođači, da. Večeras je glavni Nick Cave, koliko sam skontao, ali šta ideš učiniti? Da, pa idemo na Dance Arenu, Dance Arena je danas... Uglavnom se je pa što? Moja elektronika samo, da, samo elektronika peglaona i nekad odem na trap, hip hop, rap, šta god. Ali kažem, nemam frke s tim da ako je nekakav band koji sam htio posluša kao Dropkick Murphys, Cockney Rejects, to onda mi to sa guštom odem i znam neke stvari, pa se onda tamo vrlo rado ižipam, pogotovo kad je takav nekakav kultni band. Što je meni isto super, odem na onaj Explosive Stage, znaš gdje su ono totalno heavy metal bandovi, ali ajde da kažemo sad ne super poznati da bi bili na mainstreamu, ali vrhunski kvalitetni, i tu bude onda ono 50-100 ljudi ispred njih sa fenomenalnim uzvučenjem i ti sad tu dođeš u prvi red, razumeš, tu sad svira neki band, recimo iz Norveške ili iz Finske, ono ljudi ubijaju. 50 tvrdih panova. Da, i ono 50 tu sad nas, ono headbanging, razumeš, i gađate direktno u stomak, taj bas, i fenomenalno mi je, recimo, tamo. Znači, uvijek na Exitu je to dobro što stalno imaš negde mogućnost da se promovaš, da nađeš neki... Ti si, ideš u Milane večeras isto na Exitu? Da, trebao bi da idem, ako ne padne kiša, pošto sam ja čovjek u godinama, onda... A misliš da čak kažu da će možda pasti kiša? Neće. Neće. Onda dolazi. Ne znam koje su nove informacije, ali nema ništa od kiše. Rala, ili bi tebe sprečila kiša da odeš na... Ja sam bio kaj nevrijeme bilo, kaj je očupalo nam je struju, sad ne znam kako se zove ovdje, negdje tu malo južni dio grada, kao nekakav otok pa ima neki bungalovi. Pa nam je čupalo struju i ošao sam bez obzira. Bez obzira sam ošao i bilo je dosta hladno i kiša, ali ništa lošeg ne u tom. Malo budem, doduše, blatniji, ali nema veze šta. Juče sam, recimo, prvi put sam video Senidu, sam, recimo, gledao prvi put u životu. I to mi je bilo zanimljivo. I to sad nije neka muzika koju ja slušam, ali onako produkcijski, prva liga i ona mačka je onako ovo. Bio je i Vojko, je bio čak i na main stage-u. Juče? Ne juče, nego prije 2-3 godine sad, ona isto je bila... Sad su stavili nekakav odvojeni stage, ja mislim da bila je na svom nekakvom stage-u Senida, ali je bila na glavnom. Senida je bila na glavnom? A na glavnom, to je super, to je doživljaj. Mislim, ja što ti joj reći da ona zaslužuje da bude i na glavnom, jel? Pa da. Bila je prije Iggy Azalea, jel tako nešto? Da. Što je stvarno ono... Meni je Senida potpuno osveženje na pop sceni, znači... Sad, muzika je drugačija, a vokalne sposobnosti, ono... Stvarno, evo, slušao sam je, baš sam ti pričao, slušao sam te neke live sessione, nekim radijskim emisijama i, ma, to je, ono, to je glas. Da je u svetu, bila bi svetski poznata, sigurno. Da, uvijek važno, stvarno, svaka čast. Ja nisam bio toliko upoznan sa njim. I znaš šta me zanima, recimo, u nedelju ću da gledam Konstrakt. A sa njom, mislim, znao sam ono za zemlju gruva ranije, ali nisam to nešto, Bog zna što je ispratio, da sam kako je bio ovaj hajk oko Eurovizije, onda sam bacio pogled na neke njene druge pesme koje sam nedavno izdala. Odlično, onaj Triptih je, da, vrlo zanimljiv, da. Triptih, da, to je fenomen. Je, da, stvarno svoga časta. Mislim, kogod je pisao reči za te pesme je bio naduvan definitivno, tako osjetim ono da je to ono duvački orkestar, kako ti radi mozak kad puhneš. Ali je vrhunski kreativno, genijalno. Mislim, u krajnjoj liniji, otkud mi znamo šta je Beethoven uzimao. Aha, pa dobro, da. U krajnjoj liniji to stalno govori dobar moj drug Pavke, citira Gorana Bregovića, koji kaže, neko kaže pojede tanjir pasulja, pa se, da prostite, dobro isprdi, a neko pojede tanjir pasulja, pa napiše 9. simfoniju. A da li je to onda do pasulja? Da. Da, dobro, da. Za neke znamo konkretno šta su koristili, a za Beethovena ne znamo, da. Da. Kako ti znaš šta je on žvako tamo, razumeš? Pa da, vjerovatno ako je nešto, jel alkohol nekakav, absint, pušenje opijuma, ne bi bilo isključeno, vjerovatno. A opijum je baš takav nekakva snovita supstanca za baš neke simfonije i za slikanje i tako, svašta nešto, da. Rale, da li bi ti sad, pošto si to proučavao i znaš dosta o DMT-u, da li bi ti sad, recimo, evo, kad vidiš mene i Milana ovako sedimo, da li bi ti nama preporučio to probati? Pa, znaš, DMT je specifičan zato što, mislim, pogotovo ako pričamo o Ayahuasci, znaš, tu nema preporuke, to samo, ako osjećaš da si spreman i kreneš se informirati o tome i uzmeš ovaj, znači da... Znači, možeš da ga uzmeš u obliku kao Ayahuasca, to znači? Da. Ali čekaj, čuo sam da postoji sintetički ili... To je ekstrakt. Znači, imaš sad, može biti izoliran ili sintetiziran, znači... Izoliran je da je izvučen iz biljke, a može ga napraviti u laboratoriju uz neki drugi, ne znam kakav je to proces, i onda imaš ta dva tipa sintetike i onda dobiješ kristal DMT-a koji može biti čanga, to ti je nekakav malo inhibitor biljka koja je pošpricana sa samim kristalom, ili sam kristal kojega staviš u stakleni pipe, pališ ga sa onim brenner upaljačem i inhaliraš to što ti se ispusti iz toga. I rekao bi da je to onako prilično, ako bi se odlučili za to, a ne znam koga ste koristili psihodelike, to bi bio onako prilično hardcore ulazak u svijet psihodelije, mislim da onako da stražne vrata na glavačke, da. Ne bi vam to preporučio jer, kažem, mislim zato da bi trebala neka vaša osobna odluka, jer je to prilično, može biti intenzivno za nekoga da bi mu rekao, bilo bi dobro možda da to probaš za početak, znaš. Imaju puno blaže stvari koje nisu toliko intenzivne, kužiš. Pa i to je i San Pedro kaktus, gljive s psilocibinom nekakvim mikrodozama. Bilo šta, makrodoza THC-a recimo. Organizuju se ono nekad ono ayahuasca, te seanse i ovdje kod nas dolaze neki šamani i tako dalje. Jer i za to važi da nam ne bi preporučio ukoliko nismo baš. Pa ukoliko baš ne želite da ne bi vam preporučio ništa tako jer ono, mislim kaže, trebaš biti spreman za tako nešto da bi išao u to. Ne znam čim bi to usporedio jer kaže to je biljka i medicina, a i nekakva biljka učiteljica kužiš i onda bi ti zapravo trebao je li biti nekakvom psihičkom ili fizičkom stanju koje ti je nekako problematično, bilo bolest ili ne znam, nekakav teška situacija. Ili s druge strane da ako hoćeš stvarno nekakva znanja naučiti pa imaš određenu ideju šta bi si sad kroz takav nekakav pod navodicima trip želio spoznati. Ali moraš ići nekakvim predumišlje kako se kaže da tako stvara onda. Ja sam naravno išao i bez predumišljaja. Ja sam prvo psihodel koji sam probao bio ayahuasca, što onda znači da sam... Prvi? Da, što znači da sam oma išao na... Hardcore je bilo jasno. Na glavu. Bio mi prvi, drugi i treći, ja mislim. Da, i onda kužiš, u biti dobra stvar toga mog iskustva je što bilo što da sam probao kasnije nakon toga mi nije bilo toliko intenzivno. Kužiš i onda nisam više imao taj strah od nekakvog intenziteta, a s druge strane nisam imao strah od nepoznatog. Jer je ovo bilo baš onako... Da te pitam, Terence McKennu si slušao? Da, isto kako. Znaš da on priča da dovoljna doza određene vrste pečuraka koja kad više nisi u stanju da je kontrolišeš, da te ona zapravo odvede najdalje. Jesi imao to iskustvo? Pa nisam imao, dobro, kod njega ti herojska doza koju on izuzev one svoje knjige u kojoj je pisao o grovanju, odnosno uzgoju samih gljiva. Herojska doza mu je petica, 5 grama, mislim da je psilocibe kubenzisa. To ti je nekakav zlatni standard za konzumaciju psilocibinskih gljiva. Ja sam probao i 9 grama, pa onda... Znaš šta, dobra stvar je, ali onako početi u jednom trenu, ne sjećaš se dobro onako. Imaju ljudi koji su pokojni Kelindi, što je umro prije par godina, i probao 33 grama. U jednoj dozi. Mislim, to treba i pojesti, to je velika količina za pojest. Je li umro od toga ili? Šta? Je li od toga? Nije umro od toga, ne znam. Nažalost, jedan pa relativno poznat čak naš poduzetnik u Hrvatskoj je bio ugostio u Zagrebu i nisam ga, zvao me da ga dođem upoznat, nisam bio u Zagrebu tada i onda vratio se u Ameriku i neto, nakon toga je umro, nakon nekog vremena, pa nisam dobio nikakvu osobno njegovo iskustvo od Kelindiji, ali kažem, 33 grama je nekakva enormna faza. On je napravio tablicu po gramaži koje pragove svijeta, znači on tvrdi da su psihodelici kao i McKenna nekakav prozor u gornji svijet, nekakav svijet sfere duhovne iznad nas i određena gramaža, odnosno količina samog psilocibina otvara određene razine svijesti i onda kao nekakvi naočal, odnosno prozor u gornji svijet i onda što se povećava ta doza se vidi sve nekakva šira slika, kao nekakav sloj luka recimo, se jedan po jedan dio otkopava, s tim da ne treba preskakati razine, jer ako se preskoči razina, onda se neće shvatiti nemamo koncept, način razmišljenja koji može shvatiti ono što vidimo. Naravno, ja sam preskočio sa 3. na 6. razinu i onda to šta sam vidio, Bog te pita šta sam vidio, znaš, nemaš pojma, ali rekao bi da da su psilocibinske gljive su sigurno najbolje istražene s te strane. DMT je HC intenzivna, kao kaže Joe Rogan, to ti je, pogotovo pušenje DMT-a, to ti je noga u dupe za hipersvemir. Znači da ti je sve jasno. I jako je onako, nakon 9 sekunde, ti već nakon 2., 3, u biti trebao bi u 9 sekundi povući cijelu tu nekakvu materiju dima koju dobiješ sa paljenjem. Da, i to mi moraš i naučiti pušiti. Iz prve nećeš naučiti pušiti jer je dim izuzetno gadan za pušiti kao nekakva plastika. I onda moraš skužiti sam, ono što ti neko kaže, nekako pravilo kako pušiti nije dobro jer nekom je dobro sve to uvući jer ima jaka pluća zašto puši cigarete. Nekog koja ako ne puši cigarete bolje pučkat lagano pa koliko mu uđe pluća, a u 9 sekundi bi trebao ući sve, to se kao zove ganjanje autobusa, kad ti autobus krene pa ti sad trčiš pa udaraš vozača da ti otvori kao, znaš. I onda u ti 9 sekundi ti krene doslovno od sjedenja u ovoj prostoriji normalnog razgovora, ti krene ono najjači mogući hardcore psihodelija, znači da sa otvorenim zatvorenim očima ti krene ono 10.000 slika u sekundi sa svih strana i onda ti povedeš onako da je doslovno ko nekako ko u ovome Luna Parku, Gardelandu, kada onako ideš na onome Blue Tornado pa te krene ubrzavati, te ko certifuga na sve strane baca tup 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 i kuš pičiš, mijenjaju ti se galaksije, fraktali, vamo tamo, samo staneš oko tebe neki vanzemaljci, znači bizarne nekakve, onda ti odjednom počnu misle navirati, onda ti krene stotine misle različitih, ti krenu bombardirati u jednom trenu, kužiš, i to ti u biti... Ja to kao laik kad slušam, za šta je to dobro? Pa, kažem ti, ko roller coaster. Roller coaster jezano ti popravi nekako raspoloženje, recimo ako budeš nakon nekakav loš dan, pa nakon tog ti si ne da si fenomenalno raspoložen, nego si puna ideja, elokventan, znači elokventan maksimum tog mjeseca bih rekao da ti je elokvencije nakon toga, znači doslovno se hoćeš kao da si pametnija osoba nakon tog jednog 5-minutnog, 10-minutnog tripa. Zato ga uzimaju, ne znam, pa ne samo u Americi na Silicon Valley, nego i u Evropi neki IT-evci imaju DMT pauzu, čisto da bi se malo resetirali i da bi dobili nove ideje, vrlo interesantna stvar. Koliko sam ja razumeo, to je kao da se suočiš, sa tim, kao near death experience i onda shvatiš da to nije ništa strašno. Otprilike su oni meni tako objasnili. Pa da, pa kažu da kad čovjek umre, to je u knjizi, to je u dokumentarcu od Rogana, kad dr. Rick Strassman, inače autor knjige, kad umreš da ti se luči DMT iz epifize, prirodno, i onda ti se stvori onaj tunel. Ali taj tunel zapravo isti taj tunel koji, kad proganjaš taj autobus pod navodnicima, ti se taj isti tunel nekako onako prikaže, jel? I onda ti tu biti, neko će reći gdje duša ode, neko će reći, svako će reći neku svoju teoriju. Kaže ti se tako nešto? Pa rekao bi ne, nego će se više onako počne sužavati ovako vidno polje. Znači, jako onako čudno, čudan. Nakon već drugog gdje imati se počne sve raspadati, sve oko tebe što vidiš počne se raspadati na fraktale, ono kožiš. I te počne sužavati vidno polje. Svaki sljedeći dim ti se kako se sužava, počne tebe gurati u to suženo vidno polje i počne ti frcati ono. Mislim da ti fora dok se zatvorene oči, ti jedna vizija kad otvoriš oči, posao druga, vidiš ljude kuću oko sebe, recimo bili su mi prijatelji i njegova cura u tom trenutku, njega sam vidio kod nekog bizona, nju sam vidio kod neku veliku svraku s kljunom i vidio sam, ne znam, lepe galaksije, nema krova uopće, a krevet mi je kao nekakav moj svemirski brod, kao leteći čilim. Znači, dosta, kažem, super ovako smiješno to sve zvuči, ali nekom ko nije za takve stvari, ja mislim da to može biti prilično turovno iskustvo, da, meni je to super, ja volim tako da... Meni je priča jedan moj dobar prijatelj Austrijanac, koji inače ozbiljan psiholog i svašta nešto. I kaže čoveče, jednom kaže uzeli on i njegova tadašnja devojka, sad ja se ne sjećam šta mi je rekao, da li su oni probali neki trik, neki LSD, nešto sad ne razumijem se baš 100%. Uglavnom, uzeli su nešto što ih je ošinulo, okinulo ih od života i kaže, sedimo mi tako, znaš, i zvoni na vrata neki njegov prijatelj i Gari došao, sad on kad je došao vidi da su se ovi uradili, razumeš, on seo tu tako na sofu pored njih, a kaže, ovaj moj drugar kaže, ja kaže, po zemlju 15 minuta pitam ovu moju ribu, kaže, je li Johan stvarno tu? To je to. Imao glavu tu sedi, ali nije siguran da li je on stvarno tu, a to je neko filozofsko čak pitanje naš koje može da ide daleko svežno, da smo uopšte sad mi stvarno tu. Hologramski univerzum. I da odgovori na pitanje koje si postavio, ne bi nikom preporučivao neke od tih stvari, neke možda i bi, ali recimo mi je bilo prilično interesantno, ja sam apsolutno protiv staviti nekom nešto protiv njegovog znanja, to je najgora stvar, ali zamisli ego triperu nekakvom, znaš, ego tripera i staviti njemu nekakvu herojsku dozu psilocibina, pa to bi bilo njega, znači njega bi to, znači njemu bi taj ego zgužvalo ko ovako, znači zgužvalo bi ga 1000 puta i pokazalo bi mu koliko je sitan, ja ne znam kako bi to bilo tako zanimljivo za vidjeti neki ego triperima, mislim da bi to jako pomoglo. Sigurno, sigurno. Pomoglo bi mu shvaćanje samih sebe ili bi pukli. Znači, to je druga opcija. Kuša, a može da se desi, znači, jedno i drugo? Pa ne znam, zato što ti je problem, ljudi koji su najkruće kažu da nema šans da bi što uzeli, najčešće imaju ogroman problem s egom pa se boje, znači to je sad neću reći, neki ne žele probati jer, ne znam, tradicija im je takva da su, ne znam, jednostavno dolaze takvog nekog tradicionalnijeg okruženja i slično, neki se boje, ali mislim da je često element, odnosno borba ega je baš to zato što ego zna da će biti, odnosno pročito je negdje da će biti skršen i onda se ne usudi jer ga je strah ovaj svijeta u kojem bi ostao da nema taj ego zaštitnik. Zbog toga je to interesantna stvar, ljude nauči na teži ili lakši način koliko su zapravo sitni u cijelom svemiru. Pa čak i u nekakvom okruženju ljudi s kojima su dobri. Pa ja sam čak čuo da su neki budistički monasi koji su probali neke psihodelike rekli da je to isto do čega su oni došli kroz 15-20 godina meditacije. Kad slomiš svoj ego i doživiš te psihodelične tripove, da su samo to nekom prečicom doživjeli putem, ne znam, psilocibina ili Ayahuasca. Ja ga lovim, znaš, negdje gdje sam ja osjetio da ga uspešno lovim je kroz učenje Alana Watsa, kroz onu njegovu teoriju, znaš da prvo religijama on ne pridaje neki preveliki značaj, nego kaže da, ajde ako ćemo da posmatramo naučno ili kako vi kažete znanstveno, ok, nauka kaže desio se veliki prasak, je li tako? Pre 14 milijardi godina. Ako se desio veliki prasak, znači da je sve nastalo iz jedne čestice, koja se širi. Ako je sve nastalo iz jedne čestice, to onda znači da je sve jedno. Da smo mi samo neki šiljci, patrljci tog velikog praska i da samo imamo zapravo viziju, odnosno iluziju da smo ono što je spakovano u ovu vreću od kože, a da je sve ostalo nešto drugo. Znači, ja sam ovo što je ispod moje kože, moj um, ako verujem da imam dušu, onda i duša, telo svakako, ali čak i to telo se naučno svakih 7 godina u potpunosti obnovi, svaka tvoja ćelija, čak svaki atom, itd. I nekako me ta ideja njegova i ta njegova filozofski pravac da posmatram sebe i sve oko sebe ipak kroz neko jedinstvo. Pa je, da. To je na Ayahuasci, ti je to apsolutno, u biti ti sad bilo kojem od tih psihodelika komuniciraš sa nekakvim duhom kojeg taj psihodelik predstavlja nekom inteligencijom. Svaki psihodelik, odnosno svaka psihoaktivna supstanca ima nekako svoj nivo inteligencije koji, ajmo reći, od udara jedan od drugoga, dosta su neki drugačiji, ali Ayahuasca je recimo majka priroda koja te voli vamo tamo, znaš kako to ide. I onda ti u biti ono što shvatiš je da si ti zapravo dosta povezan sa svima oko sebe, a opet da si nekako unikatna jedinka koja savršeno predstavlja sve to oko tebe, jel? I onda, u biti najsmiješniji taj dio gdje je, shvatiš te nekakve svoje, sa nekakve trećeg lica, sve obrambene mehanizme, svoj ego shvatiš i ako ti to bude smiješno, onda ti nemaš nikakvih problema, ali nekima bude zastrašujuće jer skuže da su zapravo oni sami svoj ego i tu može nastati nekakav problem. Ali sad recimo da povežemo sa tetovažama, meni je prvi motiv kad se radio tetovaže bio tetovaže koju napravim da se ne sramim te tetovaže kad budem starac ako poživim, pa mi onda je sasvim logično da sam tetovirao više manje sve što ima veze sa psihodelicima, jer znam da toga neću biti nikad nekako sramežljiv oko toga i da me baš briga zapravo i da se to iz takvih razloga i tetovirao. Sad ja sam te pitao da li bi ti to preporučio meni i Milanu, a u stvari sad s jedne strane si me još više zainteresovao, a s druge strane si me još više odušio. Tako da nemam pojma, razumiješ, da sam još rastrzaniji. Ali to ti kažem, ti usporedio bi sa ovim Gardalandom, znaš. S Gardaland ideš isto, ljudi se boje adrenalina. Adrenalin je dobra psihoaktivna supstanca, dobro puca. Gardaland je taj nekakav park, kako se zove, nekakav, ne tematski. Luna park, nije Luna park, nego adrenalinski park, tako to nazivaju. I onda ti tamo odeš u biti na taj roller coaster, recimo, kužiš. To ti je ko roller coaster, znaš. Može se toga plašiti, ali kaže kad skužiš da je adrenalin odlična psihoaktivna supstanca, zašto ne, jako dobro se provedeš na krajem slučaju, iako se možda i bojiš, da. To je ono što kaže Bill Hicks, veliki pokojni Bill Hicks, najveći stand-up komedijan svih vremenom, kaže da je zapravo ceo život jedan običan roller coaster. Ne, pa to. Jer se treba samo opustiti, pustiti i uživati u toj vožnji. To sam na Ayahuasci vidio na prvi put kad sam je uzeo da je život roller coaster i kad sam vidio da neko dole drugi upravlja s tim roller coasterom, on sam smio Znači... Da, bilo je nekakav brkati. Bio mi je, u biti vizija mi je bila Pinokija. Pinokija se sad u Novoj zemlji, ne znam kako se to zove, više zaboravio sam kad sam to kod djete gledao, otok onaj gdje su ovi svi zločesti i onda ti neki brkati dole upravljao. U biti bilo je šema da se vrtio brzo ovaj ringišpil, ne roller coaster, i da kako se brzo vrtio, ja sam super mi bilo jer se ekstremno brzo vrti i koči, onako sve se odvijaju, ja se smijem, znaš. I sad kao ovaj ringišpil ti je život kao. Ja sad pa super je život, ako je takav život, ja pogledam oko mene svi plaću, djeca vrište. Kužiš nekakva budala dole brkata, vrti to, kaže eto vidiš kao, svima vam je isto, ali tebi je to super, ali drugima baš i je stari moj. Da. Kužiš, ali onda se skuža taj nekakav brkati lik, upravlja s njime, ali to nije predstavljeno neki problem, kažem. Sto ako neko drugi upravlja čitavim svemirom u kojem živimo, onda tek se treba prepustiti jer onako nemaš. Ništa, pod tvojom kontrolom, da. Pa ne mora biti uopće, ali nije ništa pod tvojom kontrolom. I to je nekakav sumarum zapravo psihodelije. Kad skužiš da i onako ništa nije pod tvojom kontrolom, samo se prepustiš i to je to. Mislim, ja sam tvrdi determinista po ubeđenju. Da, ja ne znam to, ja ne znam ili je ili nije, ali kažem, možda neko pokušava utjecat, ne mora nužno biti da je sve predodređeno, nego možda neko pokušava predodrediti nekakve određene stavke, jel? Ali kažem, u krajem slučaju, ako nemaš nikakvu kontrolu na nekim stvarima, prepusti se i uživaj, šta? A hoćete pokupit vlak sutra ili preksutra... Da, to sigurno ne možeš da utičeš. Na što možeš da utičeš? Šta su tvoji, recimo, životni sad ciljevi, planovi, želje, šta? Nekako ipak čovjek se trudi malo da, ja ne znam, želim eto sa Mišom da napravimo ovaj naš Radin Ronin podcast da bude što bolji, što kvalitetniji, što gledaniji, da ne znam, moja čerka bude srećna da mogu da pomognem što više u životu, da, ne znam, izgledam još bolje nego sada, prvopojega, znaš ono. Pa dobro, ovdje je teretana, znaš, Miša, živimo ovdje, do mraka, razumiješ, ja malo masiram, malo treniram, on čita da daš neke treninge. Nije loše, da. U stvari, meni je cilj bio da napravim sebi ono što si ti rekao, Red Hot Chili, ti si daj neki Red Hot Chili Peppers kind of guy. Razumeš, meni je cilj, ne samo sada, nego uvijek mi je bio cilj da i kad sam živio u Beču dugo, da napravim sebi život kao da živimo u nekom Santa Monica, LA, 80. Razumeš, tu se ja osjećam safe, to je moj idealni univerzum, nego da živim ga tako pravim. Znači da tu ima malo mešavine rock'n'rolla, mešavine sporta, masaža... Miami 80-te, mješavina brzih glisera i svega ostalo. Ne, ja sam više Kalifornija, legici, basket, roleri, ženski cek, gitara, razumeš, dizanje tegova i to, a manje to Miami kao... Da, to je... Ja sam White City igrač, pasioniran je bio White City, pa onda nekako sam u tom zarobljen. Da, tako da ja u stvari ono se trudim da napravim sebi kad god mogu, koliko god mogu u Kaliforniji od života. To mi je neki životni moto, a plus, svestan sam ovoga o čemu smo pričali, da ne može čovjek baš pretjerano na neke stvari da utiče. I onda, tako se tešim u stvari, na najbolji način, mi svi moramo na neki način da se tešimo protiv tog saznanja naše prolaznosti, ranjivosti, razboljivosti i onda čovjek, ja sam potpuno mi je okej ako neko to pronađe u religiji, u hrišćanstvu, u islamu, u budizmu, u ideji da je sve jedno ili u ideji da, ne znam, treba se samo prepustiti i tako dalje. Whatever works. Znaš, da nekako sebi olakšaš ovaj život, koji su mnogi u budizmu, jedna od prvih stavki život je patnja, u hrišćanstvu jedna od prvih stavki život je patnja. Pitaju Ivo Andrića šta je život, život je prvenstveno patnja. Znaš, stalno nam se dešavaju stvari koje su teške, čovjek mora jednostavno nekako da se izoluje i da se bori protiv toga. Kako se ti prijatelju moj umetniče boriš protiv toga? Pa, nije lako, iskreno ti kažem. Ne znam koliko je poznato uopšte generalno ljudima u mojoj branši, a i generalno među umetnicima je jako... Čak sam negde pročitao studiju da je do 50% umetnika pati od hronične depresije i anksioznosti. I ja lično se borim sa tim već 12-13 godina. Sa depresijom ili sa anksioznostom? I sa jednim i sa drugim. Prvo mi je krenula anksioznost, a onda je posledica te anksioznosti i depresije. Da, da, što se stalno nešto... Da, to je povezano. Ako te nešto stalno tišti, ti postaješ depresivan, znaš. I taj besmisao stvari, recimo, kada sazriš kao, ne znam, kao čovek i onda postaješ sebi ta filozofska pitanja kao filozofska pitanja smisla, ovo ono, e onda na to što duže ulaziš u sve to, nema odgovor, nigde nema odgovor. Čak ono što sam ti malo prepomenuo, čak i filozofija nauke kaže da ni nauka nikad ništa nije dokazala kao 100% istinito, nego da je sve još uvijek na nivou hipoteze. I onda ti kao moderno, inteligentno ljudsko biće, kad postaviš stvari tako da zapravo ništa nema smisla, onda to malo te, mene lično kao malo me plaši, jer znaš ono, tvoj ego bi hteo da ti ideš u neki raj, da te čekaju neki anđeli kad ovaj život prođe, znaš, ta smrtnost me plaši, verovatno, ja to nisam dublje analizirao. I onda mi stvara stalno tu neku anksioznost koja nije utemljena na nekim realnim strahovima, znaš, ne plašim se konkretno toga i toga. Ne, tu je ta neka zebnja i onda ako uspem to da prevaziđem, pošto je to kratkotrajno, onda nastaje ta depresija i tako dalje. I ja sam se recimo, ja sam našao varijantu u disanju. Disanje, od svih stvari koje sam probao, išao sam na psihoterapije, uzimao sam terapije u vidu medikamenata, ne znam, priroda, putovanja, svašta sam probao, ali ono u trenutku tom kad mi je najteže, najviše mi je pomagalo disanje. Ne znam zašto je to tako. To je rekao čak i veliki Rickson Gracie je rekao to u Čoku. On kaže, ukoliko naučiš da kontrolišeš svoje disanje, naučit ćeš da kontrolišeš svoje emocije. Znaš, to je velika stvar, naravno. Ali da se razumemo, to nije magija. Znači, nema disanja koje je magično. Znači, u jednom trenutku to disanje mi pomogne, a u drugom jednostavno nema rešenja, znaš. Tako da... Ja sam lično imao isto malo problema sa anksioznošću. Malo osjetio sam, ja bogam i dobro šta znači imati taj kamen u stomaku. I najviše su mi pomogle dve stvari. Jedna je da sam se suočio sa tim strahom od smrti i da sam pronašao na neki način kako da ga eliminišem i ukrotim. A druga stvar je brazilska džiu-džica. Borilački sport sam počeo je to rani u nekim mojim ranim 40-ima, rekreativno naravno, i nenormalno mi je to. Znači, borilački sport je na mene imao neverovatno terapeutsko dejstvo. A što se tiče straha od smrti, njega sam ovako rešio. Razmišljam, druže, da sad, u sledećih 60 sekundi treba da umreš. Šta bi bila tvoja prva reakcija? Ili šta bi trebala da bude tvoja prva reakcija? Da li bi to trebalo da bude, ej, nemoj majstore što ova ima brko, što vrati, nemoj brko, još molim te, ne zaustavljaj to. Ili tvoja prva reakcija treba da bude zahvalnost. Jer kad se prebereš, koliko si zapravo imao do tog momenta sreće u životu, u odnosu na određene ljude, pa ako hoćeš na ostale jedinke, kreneš da razmišljaš, druži, imao sam fenomenalne roditelje, odrastanje divno, sestra, brat, sad petam ko je šta već imao, pa sam imao ove žensku, ovu žensku, onu, pa sam dobio dete, pa sam putovao tamo, pa sam putovao vamo, pa sam svašta nešto lepo iskusio u životu, kolika je to količina divnih doživlja, informacija i susreta, pa onda nemoj to da porediš sa nekim imaginarnim bićem. Kako, a kako Brad Pitt, njemu bilo lepše. navodno tako izgleda, tako barem na televiziji, je tako? Ne, uporedi to, druže, sa ostalim stanovnicima ove planete, koji su isto taj život dobili na dar. Pa je neko, brate, 5 godina već morao da umre. Neko je ceo život gladovo. Neko je prošao, neko ništa skoro od toga lepog što si ti doživeo nije doživeo. A to mi je opet nekako ego trip to što ti pričaš, to mi je opet neka komparacija. Znam, ali esencijalno ti sad kad pomisliš evo šta nauka kaže. Nauka kaže da najsitnija čestica u univerzumu je određeni paketić energije koji oni nazivaju kvark, koji čak nije ni materija. I ti sad kad to preneseš logički na svet oko nas, to znači da ništa plus ništa je ništa, znaš ono. Ja u tom smislu gubim konce u smislu. Ne u tome kao, hoću ja umreti za 5 minuta, ne plašim se ja toga. Nego u esenciji, da razumem svet oko sebe, da shvatim, čekaj, šta, znaš. Dobro, ja mislim da generalno svako od nas da sazna da će umreti za 60 sekundi, prvo ne bi vjerovao da će se to desiti, a onda je počeo razmišljati kako da se to ne desi. Onda kako da se izvadi. U razmišljanju oko toga ne bi imao vremena za kontemplaciju, ja mislim. Da, ali gledao sam jedan interesantan TED Talk sa onim nekim Amerikancem koji je vozač kola hitne pomoći i kome su upalo na rukama umrli stotine ljudi. I on je rekao u tom poslednjem minutu, kad on njima saopšti, on kaže da im je iskreno saopštavao uvek reset, na kraju se izdišeš, da niko od tih ljudi, da su svi relativno mirno i smireno reagovali na tu informaciju, da se pripreme za... Pa da, vrlo izgledno, da. Najbrže vremena. Druga opcija je da su ga nabili šakom, Ne vole znat ljudi da umiru, To je baš fascinantno, ima onaj neki lik, gde on živi nešto u Kanadi, koji se bavi baš time da priprema ljude koji su terminalno bolesni. Pa to su dosta radili sa čurkama, sa psilocibinom. Baš sam gledao dokumentarac. Aldous Huxley, na samrti je, ne znam koliko uzeo, 200 mikrograma LSD-a i s tim je umro. Da, ali gledao sam ljudi koji su... Neki drugi su kopirali takav nekakav protokol. Prihvate da umiru. Znaš, imaju, na primjer, terminalna faza raka. I oni plaču, ali ne kao da plaču nad sobom, nad svojom sudbinom, nego plaču, znaš, ono, kako da ti kažem, iz duše. Znaš, prihvatili su to i... Ispunjeni su, tužni, ali ispunjeni, znaš. Da, ne znam, Dotakli smo se stvarno raznih zanimljivih tema sad, prosto ne znam više gde smo stali, gde smo poprkali smo se sad i išli smo od teorija zavere i tetoviranja koje ti predstoji sad. Gde se plašiš? Ne. A kako si ti takav čovjek? Stvarno se ne... Da, to i ja gledam, brate. Mi se gađamo ovdje, pričamo o strahovima, a ti si kao nekog ko nikada nije se nešto pretjerano bavio sa sigurnošćim. Jesi imao neki ti lično problem? Pa više mi je zbog drugih ljudi, sad zbog sebe mi nije nešto pretjerano, sad zbog nekog druga bi naravno da bi to radilo nekakav veliki stres, ali kažem zbog sebe ne vidim sad nekakav problem. Pogotovo sad ne znam da mi kaže da će mi odrezat nogu, onda bi naravno bio sad, gledao šit kako da se obradim, ali ako je tetoviranje nekako tako, bi se sad bilo šta, da nekako iskustvo koje mi je okej, čak i tetoviranje kao tako. Naravno da ne bih htio tetovirati nešto što mi se ne sviđa. Pa ne, kažem, oni da se, to ti hoću reći, ne se racionalizirati, recimo. Da si provalio lovu, da ćemo se tetovirati posle zezati. Ne, kažem, ali idem se racionalizirati ako je nekakva prihvatljiva stvar, onda nemam nikakav problem s time. A ako nije prihvatljiva stvar, onda gledam nekako da se riješi tog problema sad, recimo, kažem. I zbog toga sam nemam toga stresa, zato kažem, bilo kako, tetoviranje mi je generalno prihvatljivo, onda se toga ne bi ni plašio, a sada mi kažu da idemo, ne znam što, da ne idemo na Exit večeras, to... Recimo, to bi sad bio na rubu pameti, tu bi me uspio scimat, kužiš. Ja bi očekivao čoveka koji toliko zna o, ne znam, sad, tajnim društvima, teorijama, znaš, da bude dosta paranoičniji po prirodi. a on je to, a ti si potpuno suprotno, ti si... Pa da, da, ali kad skužiš da nemoš šta ti tu možeš, da neko upravlja, da ne upravlja ti tu nemoš ništa. I onda se s time pomiriš, nema ti tu... Drugo, ti si cool sa ovim brkom što vrti. Da, pa da. Druga djeca su plaknila, a ti si oziraj na... Pa je, valjda im je da to je nekako kao simbolična gesta. Možda sam mu i mahao, ne znam, ne znam ko je taj brko, to nisam... Ne znam, kad sam sljedeći put bio na Ayahuasci, nisam nikad pitao ko je taj brko, da mi to malo... Ja sam pitao tada ko je brko i nije mi htjela reći. A nije, ko ti nije htjela šama? Ayahuasca. Taj ko je? Taj, ti si u kontaktu sa duhom, kao... Mislim, s duhom, ne znam kako bi to objasnila. Kao da imaš nekakvu inteligenciju koja ti daje nekakve... Ali ako tražiš nekakve izravne odgovore. Sada kažem, glupo nekad izvuči kad pričaš te nekakve vizije, jer ono ljudi će reći čovjek se drobio i priča nebuloze, vjerojatno ko što će neki sad reći, ali s druge strane, kažem, opet ima taj nekakav simbolički smisao. Znači, ali mislim da sam to na Ayahuasci najviše i baš to što sam sad rekao malo prije, to let it go, taj moment. Gdje ti zapravo toliko let it goaš da skužiš da se nema smisla za neke stvari previše opterećivati, jer zato je u krajnjem slučaju i DMT, a i psilocibin jako dobar antidepresiv, jer ti rješava korijen same depresije. I mislim da sam nakon toga imao sam problem u biti i ja, prije nije do duše depresija ni anksioznost, ali overthinking bi bio problem. Znači nekakvi lupovi i overthinking. Pa to često vodi do anksioznosti. Događali, kužiš. To vodi u nesanicu. I razmišljaš, ja sam nakon prve ili druge Ayahuasca više nisam skoro pa nikad overthinkao. Što me preraslo u drugi problem, što nekad uopće ne tinkam, odnosno razmišljam imalo. Nego imam nekakav ideju, idem ju napraviti, pa bakar se sve potopilo. To ti ono, idem, ne znam, da, ma ode na... Ode sutra, black coffee u Puli, idemo tu. Sjedam u auto i odašmo, ja nemam ni vozačku. Mora me od Danija da govori da vozi, mora mi oprat mozak svima, Ivan isto. Mora mi staviti taj svoj nekakav balon gdje bi ja išao da nešto. Dobro, onda iskoristio tu Ayahuasku. Je, možda sebično, ali njima bilo isto super, pretpostavljam, pa onda, znaš. Nije biti super večeras. Kažem, veliki životni savjet, nije loše iskoristavati ljude ako i njima bude dobro. Mudrosti. Htio sam da te pitam neko konkretno pitanje koje ti možda najbolji odgovor koji si dobio od recimo tog entiteta. Pa to dobio sam, kažem, mislim da je to baš nakon prvoga, ta cijela sesija ti bude ta nekakva konačna misla koju dobiješ, let it go, znači onda skužiš problem prevelikog razmišljanja, tog prevelikog nekih obrazaca koje se vrtiš u glavi, a koje nemaju zapravo nikakvog smisla. Skužiš da u biti kroz razne mehanizme mi je ona pokazivala i vizije iz mladosti i nekakvog mog razvoja mi je pokazivala zašto je došlo do toga, tog nekakvog, kako bih rekao, zatvorene petlje i ponavljanja različitog razmišljanja, različitih obrazaca razmišljanja i zašto to ne bi trebao raditi i u krajnjem slučaju mi je pokazala u 3-4 neke koloritne vizije da sam nekad i bez razmišljanja došao do istih ili boljih rezultata nego što jednostavno pomiriš se s tim onako. Mislim, neki se ljudi nakon toga nastave po istom tekstu, ali onda mislim da za njih nema nekog spasa, šta god da uzeli, nema nekog pretjeranog spasa. Znači, možeš jednostavno neke stvari razmisliti, pa evo kažem i u razgovoru kad nešto je radim cirkusi u podcastu, gluposti, nekako 3-4 podcasta zaredom cirkusiram, onda kad mi Sinke i Petra kažu neke stvari, ja ih većinom uvažim to razmišljanje, to sam uvijek radio, samim tim nisam imao neki problem sa Ayahuaskom kad mi je, znači Ayahuaska snimi tvoj mentalni sklop i onda skuži da meni kroz jednu prilično jasnu argumentaciju i pokazivanje crno na bijelo primjera u mom životu, da mi ona može natjerati da ja uvažim njezino mišljenje. I onda mi ona to radila na taj način. Nekom drugom i posao drugačije radila jer on drugačiji način razmišlja. Nekom recimo prijatelju, evo, neću ga imenovati, ali on imao je odnos s time da je ono mrkve i batine recimo. Maltretirala ga je Ayahuasca jer je to način na koji on shvaća neke stvari, na koji način se može doprijeti do njega. Kao alter ego neki? Pa ne, onako maltretirala ga je, mislim maltretirala, nije to ništa sad nešto pretjerano maltretiranje, ali onako psihička tortura u određenom trenutku kroz određene stvari, neke traume i života i onda je on kroz te traume vidio šta zapravo radi, šta radi sebi poglavito kroz te traume, s obzirom da on nije mogao utjecati na to, a sam je sebe kažnjavao sad recimo taj primjer i ona mu je to lupovima, stalno mu je to vrtila i tijeko ga je mučila jer je to bio način da on skuži čovjek očito treba ponoviti 5-6 puta neku stvar i to prilično ozbiljno da bi došlo do njega. Kod mene opet, ako mi se nešto kroz, jer očito sam dosta racionalan, ne kao da sam preracionalan, nego da mi racija upravlja više nego neka emocija, onda mi je kroz eksplicitne racionalne primjere dolazila do, nastojala doći do nekog rezultata. Dakle, Ayahuasca je ono ko nekako majka koja te najviše voli, ali na svoj način, odnosno na način koji tebi najviše odgovara da bi nešto iz tog načina naučio. I zato je interesantno, da. Puno si putovao, koje putovanje ti je ostalo u najlepšem sećanju, koje ne bi dao ni za šta? Koje je ono putovanje bilo možda life changing ili... Šta ti prvo, koje ti prvo pada na pamet? Pa zadnje u Meksiku, to mislim, to ti uvijek tako zadnje prvo pada na pamet. Kažem, dobro, bio sam i s Ivanom, ali bilo je super, smo bili 2 tjedna, a i na različitim mjestima, pa smo prošli taj Meksiku, a i naravno ove piramide, što mene najviše zanima, nekakav gdje budu te stare građevine, to bi onako dodatni motiv da uopće putujem, jel, onako, šta ja znam. A sad onako svako putovanje, to je ti kao psihodelični iskustvo, onako, svako putovanje ti da nekakav posebni moment. I ono što si rekao nešto malo prije, da zapravo skužiš da su ljudi zapravo dosta slični, a i da se mi na Balkanu, da smo jako, zapravo dosta smo prošli, smo sito i rešeto. I onda možemo otići i na zapad, a možemo otići i u Egipat, pa da nas ovi, kako kažete, vačaroš, jel' tako to je, kada se idu budarit i maltretirat, znamo s njima kako treba, dok drugi se jadni ne snađu kod ovih prevaranata i slično, mislim da smo mi dosta... Mi smo i to prošli. Da, i onda mi u biti su mi putovanja pokazala kako nismo nekakva zadnja rupa nasvirali, kako se pokazujemo, nego smo zapravo dosta dobri i sa lokalitetom, a i sa mentalitetom. Bravo. A nismo ni, ako ćemo iskreno, pa nismo ni s ekonomijom i tako druži loše. Pa da. Mi se uvijek, kao je vidi kako Švajcarska ili Švedska, a majke ti, sad se porediš sa Švajcarskom ili sa Švedskom, razumeš, tako da se porediš sa Brad Pittom, razumeš, nemoš tako, brate, kako ljudi žive. Pa to smo danas baš kad smo u autu išli, nešto je bilo švajcarske papire u pjesmi ili ono Moje život Švicarska, pa to je dosadan život čovječ. Moje život Švicarska. Meni to onako baš stari moj, ja ne bih ti, ja bih ti da mi je Moje život Meksiko. To mi zvuči puno bolje. Ne znam, neka južna Italija, Španija. Bude nekad dobro uze za njih na Islandu, znaš ono kad je mrak po ceo dan. Islanđanke se ponapijaju po onim pubovima, to isto verovatno provod do jaja. Pa sigurno da je, da. Ne, generalno, severni narodi su više racionalni, manje emotivni. To je, po meni, posljedica evolucije, znaš. A mi smo više vatreniji, bliže Ekvadoru. Mi smo sad na tom nekom umerenom pojasu i zato smo mi tako izbalansirani, znaš, možemo i u tropik, možemo i na sever, možemo, a prošli smo i, znaš, i loša vremena, sve može kod nas. Pa da, to ti onda, znaš, kažu, kao dolazi kriza na jesen, gledam, cijeli život mi je kriza, ne može biti gore od većine mog života nikako. Nekad su ti neke male lične, sitne krize koje čovjek živi mnogo gore od tih nekih. Pa da. Pa dobro i materijalna kriza, u najboljim sam vremenima prije je bilo nekad i prilično loše, sad ne vidim, kažem ne znam šta bi morao bankrotirati, ne mogu ni bankrotirati, jer nemam nekako sad primanja da bi bankrotirao kuću, šta god da se desi je dobro. Imam sad samo još jedno zadnje pitanje, pre nego što krenemo da vezujemo Raleta. Sad ovdje si ga upoznao, Milane, šta ti prvo pada na pamet, da ti Rale sad kaže recimo, evo, brate, upoznali smo se, vrhunski si majstor, radiš sjajne stvari. Evo istetoviraj, brate, ti odaberi bilo šta na mene, šta bi se to... Ja sam već to vizualizao. Šta? Pa postoji jedan zmaj, svaka kultura u svetu neguje taj kult zmaja, a oni imaju onog svog, znaš na šta mislim? Na koju kulturu? Mislim na Južnu Ameriku, na Inke Maje, znaš onog zmaja? E pa jedan zmaj preko celih leđa. On je onako poprilično zajebana figura u njihovoj kulturi. Mislim, to je ono što sam ja imao prilike da istražim iz dokumentaraca, to je poprilično zajebana kultura. Oni su dosta te demonske, kako da kažem, bogove poštovali. Kažu, svaki bog izvan tvoje religije je demonski bog, pa za njihovu religiju vjerovatno Isus demon jer su pobili ne znam koliko milijuna indijanaca, pa onda vjerovatno neki smatraju ovoga, znaš, a Isus je sve samo ne, nekakva negativna pojava, znaš. Pa tako evo recimo Quetzalcoatl i ne znam, Huitzilopochtli nisu kao neki drugi, kao... Za njega je isto baš... Odnosno, ajmo reći, ima demonskih bogova. Po njima je baš on surov jako. Ne, Huitzilopochtli nije ovaj, Huitzilopochtli je kolibrić ovaj. Da, kažem, ovaj je dobar bog, ali kažem ti imati u njihovoj religiji, mislim, vrag pod navodnicima, jel? Vrag koji kod nas ima, ima bog koji ti donosi znanje, bog koji je sunce, bog koji je mjesec, bog koji je bog groma poljoprivrede, a ima bog koji je bog žrtvovanja ljudi, krvne žrtve ljudi, znači da... To sam isto primetio, na primjer, čini mi se da ti azijatski narodi kod kojih nije toliko naglašen testosteron kao kod nas i južnih Amerikanaca, da oni manje imaju tog dualizma u religiji nego mi i recimo Indijanci. Zato što kod njih je sve yin-yang, kod njih je sve nešto neutralno. A kod nas, pogotovo kod nas belaca, to je izuzetno izraženo kao ili si dobar ili si zao, nema ono između. Pa je kod Arapa, mislim to su jesu religije blisko istočne, tipa zoroastrizam i taj džir uvijek je nekakva dualizam, tu prilično izražena. Ali mislim da ima to veze s genima, čini mi se. Pa vrlo vjerovatno, da. Nije mi to nešto nevjerovatno, da. I su upravo psihodelije sigurno da utječe. Mislim, Indijanci pogotovo ovi mezoamerički, ne znam, Azteci i Maje su prilično peglane. Dobro, Inke nisu, ali pa kod njih i nije tako, toliko razgrana ta priča, ali kod ovih je, ovo je inače Pilsen Tekutlek, bog kaucinogenih gljiva. Da, pa onda, da, i psihodelije. A Huitzilopochtli, taj kolibrić je zapravo bog zbog koji se u jednom trenutku pojavio, došao je s Aztecima, jer su Azteci relativno nova priča, inače Mešike se zovu, u tom Meksičkom zaljevu i došli su zapravo dosta kasno i onda su oni doveli toga boga. Sa onih planina su oni došli. Da, navodno toltečkog boga koji je, ne znam sve dakle su došli, to se sve nagađa. Pa neki dokumentarac kaže su oni kao planinski ljudi su ih zvali, Azteki. Pa da, to sad je ono, da, može biti nemoralno, to je čak nije ni bitno nego su doveli boga koji je bio isključivo, pa rekao bi takav demonski entitet, dok je nekakav bog prilično dobročudan. Mislim da kažem kad su kršćani došli, sve su njih nazvali demonskim bogovima, iako zapravo neki bogovi uopće nemaju demonske crte, obično šta je demon opet, ili demon sve što nije iz tvoje religije, pa onda recimo u islamu su demoni vjerovatno i sveci neke. Oni su njih nazvali demonima i sve ih pobili. Da, pa to kažem. Osim recimo, to sam se ponavljam 100 puta, ali nema veze, San Pedro kaktus, uništavali su i psihodelike, ali Indijanci su skužili da uništavaju psihodelike, ono su sve te biljke Indijanci sakramenti, dali su im vačuma kaktus i rekli su ako probate ovaj kaktus vidjet ćete Svetog Petra i ovi su probali kaktus. Vidjeli Svetog Petra, onda su zaštitili kaktus, zabranili ga od uništavanja, zove se San Pedro danas. Stvarno? Da. To kad su skužili taktiku, onda su počeli prilično efikasno primjenjivati. Pričamo o tim nekim dalekim kulturama, a čak sad na ovim našim podnevnjima, recimo, Goran Šarić je bio često gost kod tebe. Da. Šta misliš o toj sad ideji te vinčanske kulture koja se sad dosta često potencira u medijima, pogotovo u ovako alternativnim medijima kao što su vaš i naš. Koliko tu ima istine, koliko preterujemo sad onako kao ono naše, ipak smo mi tu kao bili prvi nastali, nemam pojma, neki naši. Pa dobro, znaš kako je to, to se iz moje perspektive čini da smo svi mi nastali, mislim, svako od nas ima povijesni kontinuitet od početka, jer je morao nekoga nastati, znači, i onda sad problem je u takvim stvarima, a neću uzeti ove krajeve, jer će se ljudi previše hvatati na Ilire, Lepenski vir, Vinču ili što god, Starčevo, Vučedo ili što god, znači hvatat će se toga, ajmo uzeti Göbekli Tepe. U Turskoj gdje sam ono isto, ajmo reći, na rubu znanosti, da. Da, i uzmimo taj primjer, znači, sultan Erdogan sad koristi Göbekli Tepe da bi nekakav, pa recimo turski nacionalizam progurao, što je totalno apsurdno s obzirom da su Turci došli iz područja stepa, koji značajno kasnije sigurno imaju anatolske krvi s obzirom da se miješali sa domicilnim stanovništvom. Ja sad to koristim kao nekakav motiv nekih stvari koja je danas aktualna i onako besmisleno. A mislim da se to kod nas, da smo mi na cijelom svijetu najplodnije tlo, naravno i Turska je nekakav Balkan u krajnjem slučaju, ali mi smo najplodnije tlo da iskorištavamo povijest u nekakve najsitnije strasti. I onda nekako dosta ponukan iskustvima od ranije, to može biti prilično opasno. Onda govori da kontinuitet naš nama osigura autoritet, da mi uzimamo pravo na nekakvu zemlju, recimo u konkretnom slučaju Ilirsku zemlju, pa onda to recimo Albanci rade, to je kod njih onako dosta kao, znaš, jednog dana smo imali čitav ovaj dio i možda bi jednog dana mogli, znaš, to je nažalost se to kod nas događa i mi smo plodno tlo za tako, iz bilo koje od naroda koji to rade, mi za to onako prilično pogrešno i naravno da je sasvim logično da i neko od nas ima više te dinarske krvi, neko ima više slavenske, ja pretpostavljam imam slavenske više sad, ne znam, tako mi se čini. Ja sam klasičan dinarac. Jer se prilično vizualno to može, da. Kako ti kao četnik gledaš na to? Ja sam sa izvora reke Cetine, ja sam sa Dinare, baš sa Dinare. Ovo je sa Siriju, sa B, daš. Vidi, ja naravno smatram da to kao najstariji narod, to ne postoji naravno, to su budalaštine. Svako od nas je najstariji narod. Naravno, svi smo ista vrsta. Ali ima tu kao, mislim da to što si rekao, to može bude jako opasno da se potpiruju neke stvari koje nisu dobre, nismo dobro prošli sa tim stvarima. A opet s druge strane, dok sam putao po Skandinaviji, oni na primjer, to je ta kao kolektivna neka psihologija. Znaš, oni jako potenciraju na tome, jer mislim da se to, kad se zdrav nacionalna neka sve, zdravan, ali ne mislim na... Ma lepo, ja nemam ništa pred toga. Onda kao da se, vidi, ti kad radiš u kompaniji u Danskoj i sa tom svešću da si ti bitan, nebitno da li je to istina ili ne, to je taj narativ, to je taj kolektivna psihologija. Kao kad bi te neko ubedio, znaš, da si ti nešto strašno, znaš, kad bi ti svaki dan neko govorio ti si lep, ti si najbolji, ti bi u to poverovao. Tako i sa narodima, znaš, možda bi bio produktivniji, možda bi, znaš, verujem da ima tu pozitivnu i negativnu stranu, znaš. Ja, sad tu ti moram uletiti, ako pričaš, mislim, konkretno o Vikinzima. Kod Vikinga je caka u tom da imaju ekstremno veliku količinu povijesne građe. Dok od Ilira recimo ti ne znaš skoro pa ništa osim observacije treće strane, pa čak i neprijatelja u ratovima ili promatranje nekakvih polurazrušenih pa čak i nekih minimalnih ostataka građevina i onda samim time ti ostaje ogroman prostor za lov u mutnom. Jasno, jasno. I ti možeš tu da drobiš šta god hoćeš. Ne kažem konkretno, znači konkretno ću reći za Šarića da on radi odličan posao u tom smjeru, ali ajmo reći iz njegove priče se stvorila jedna geneza raznih pseudostručnjaka koji sa svih strana, doslovno svake boje i svake zastave tu iz regija. Voma se sjetim jednu priču baš koju je Šarić pričao, a to je povijest, odnosno ilirsko-rimski ratovi i kako su ilirski mini državica, znači ne znam, Dalmati, i ostale kako su išle ovako sa one strane, odakle dolazi Rim, naravno sa područja Venecije, Slovenije, kako je prodirao dole, navijali kad bi jedna od država, dakle svi su bili međusobno posvađani, balkanizirani i kad bi jedna država izgubila, onda bi se veselili kako su ispušili od Rimljana. To tako liči na nas. Od Rimljana, a i jedni drugima su iza leđa šurovali, radili saveze sa Rimom dok su bili okruženi sa drugim nekim isto podjarmljenim mini državama koje su međusobno napadale jedne druge, pa čak, kažem, po cijenu da nas istrijebe, mi ćemo biti s Rimljanima sami kontra samih sebe. Znači, to me tako podsjeća na ovu tu priču, onda me ni ne čudi na kraju da baš ta nekakva kakofonija tih interpretacija Ilira i svih ostalih mi je onako, ako je to sve istina, a nekako mi tako zvuči na nas da je čak i ovo što loše interpretiramo, pa čak nekad namjerno loše interpretiramo, da sebi idemo na mlin, bi to sasvim običajeno za neko ko je nekad bio Ilir. Jer ti se ne čini malo da je Goran Šarić sebi uzeo prevelik zalog I da se bavi nekako, znaš, kod njega je stalno neka nova tema, nova, znaš, ti kad si onako, kad se baviš istorijom, obično su to ljudi koji se onako bave specifično jednim određenim periodom, znaš, pa se onda specijalizuju za taj period, ulaze duboko u materiju, a ti kod Gorana, znaš, imaš I o ilirima, I o savremenoj sad istoriji, I o svemu, I svačemu on tu, Pa vidi, to je ono što sam malo prije rekao, dnevno politički, znaš šta, problem kod Šarića, on mi je prijatelj, pa mogu to pričati, znamo, ja sam to pričao I njemu, je što je on iznimno impulzivan, odnosno neke stvari zna donijeti na temelju nekog trenutnog bijesa, frustracije ili ne znam čega, a on kaže da nije uopće impulzivan I tu nastaje problem onda, znaš. I onda često neke teze koje su mu odlično bile, kako bih rekao, zaokružene, dobio neke nove elemente sa nekim njegovim određenim bijesom u trenutnom trenutku, jel? Pro-rusko. Pa ne samo to, nego pro bilo šta, protivan, nekad zna biti samom sebi, pa čak bih rekao da nekad ni on sam da duboko zagreve po površinu, ne bi bio toliko emotivan nekoj trenutno dnevno-političkoj situaciji, ali se doslovno zbog fanova uvuče u neke situacije gdje uopće ne bi se trebao nalaziti. Mislim da mu je to najviše biti iz cijela situacija sam sebi bude neprijatelj s time, a bože moj, svi se volimo sa internet ratnicima kad ta zakačiti, pa sami budemo internet ratnicima. Da, ali mislim, znaš kako ti je to? To ti je sad kao, na primjer, ta teorija o ravnozemljaštvu. Ona je za one ljude koji malo ulaze u teorije zavere nanijela više štete nego koristi. Jer šta se desilo? Ti sad imaš, kad za nekog kažu da je teoretičar zavere, razumeš, to je za mnogi ljude pogrdno, razumeš. A pa to je već duže vrijeme. A pitao sam te recimo David Icke, sam pitao intervju zanimljivu stvar vezano za to. I rekao sam mu koja je poveznica između tvoje teorije o reptilima I ravnozemljaša. Zar to nije kao, neko će sa strane reći da jedno I drugo radi nemjerljivu štetu teoriji zavjere kao tako. I šta mi je Ajk rekao? Kaže, ali brate mili, nikad se nismo potukli u kafiću oko moje teze o reptilima, ali oko rane zemlje su se ljudi znali pošorati. Mola se razmišljati, stvarno istina. Ja sam I možu učne raspravljati. Jel, stvarno istina, dobro čovjek mi dobro rekao. Kaže, ja da sve fulam, onako barem nije nekako Ali ono što ne mogu da verujem, vidim da kod tebe je često, kako se zove, Duspara? Duspara, da. Elis Duspara I Domagoj Pintarić koji vodi Misterium I ravnozemljaš, da, samo. Ja ne mogu da, ja stvarno pokušavao sam to malo da slušam I da gledam, ali ne mogu da skontam kako neko može to da veruje. Da, ja se ti vidi, mene je to na prvu bilo džiciralo, onda sam ja ti mazohista, pa ja volim samog sebe, okružim sa ljudima s kojima se ne slažem ništa I onda da me peglaju sa svojim... Neka mi se to ne da slušati, ali neka mi je to prezanimljivo. Ništa protiv tih ljudi, naravno, oni su ljudi simpatični, razumeš, svaki kralj ima pravo da vidi univerzum kako god želi I planetu I sam sebe. Niste gledali pa onda, vjerovatno, ali njih dvojica kad su bili, znači u jednom zajedničkom podcastu, njih dvojica su profesor I sidekick, onak nekakav arhetip ponašanja I prvo pitanje u trećoj sekundi podcasta je bilo šta kaže to šamaru Bila Smitha. Znači, njih dvojica su se u sat I pol sljedeći skoro potukli međusobno. Zato što je Domagoj Pintarić, stand-up komičar, poznati, čak I u regiji dobio nagrad za najboljega. I on je naravno za apsolutnu slobodu govora, dok je Elis Duspara, rekao bi onako, čak prilično ovako, pa neću potrebiti neku ružnu riječ, ali onako hardcore vjernik, evo to tako. Kažem, a on je rekao treba ga je nabiti nogom. Will Smith svaka mu čast brani svoju obitelj. I onda je krenula među njih takav pitchwise da čak I među hardcore zemljašima postoje razlike u elementarnim nekakvim svetonazorima. Ljudi, ja sam vama ove knjige moje potpisao. Sad ću da vidim čija. Drago me Milanu. Milane, hvala ti što si ovdje. Još jedno da vam pokažem Vuku I čoveku. Poslednji roman jednog od najboljih pisaca u Evropi trenutno, Nikole Radina. Mada kažu da je možda I u svetu. Dobro, ali Srbija nije u Evropi, kažu. Pošto je velika to sve, ne znam. Znači, izačem i direktno kod mene, Vuku čovjeku, CreGAAtine, Bambala, 15%, Radin Ronin dole. Bili su ovo sjajni Ratko Martinović I Milan Četnik. Iza kamera moj dragi prijatelj Aleksandar Roman, koji je snimao jutros do 9 sati na Exitu i snimat će i noćas na Dance Areni. Nadamo se ne do 9, taj bar nek te poštede do pola 9. Do pola 9, ja mislim je, da. Hvala vam što pratite Radin Ronin podcast, nemojte da subscribe-ujete, ne pipajte ništa. Ako vam je teško, ako vam nije teško, opali nešto tamo, neki subscribe. I ne moram, jer nemam liga. Hvala vam puno, čao!